Je, malo, da. Poštovane dame i gospodo, želim vam dobar dan svima. Moje ime je Marko Bijućina, ja sam zamjenik glavnog urednika Poslovnog dnevnika i evo, zadovoljstvo mi je vidjeti da smo se okupili u velikom broju na stručnoj konferenciji Europska unija, financijski izazov i pogled prema naprijed u organizaciji izaslanstva Europske komisije u Republici Hrvatskoj i Ureda za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj. Evo, za početak molim gospođu Violetu Simeonovu Staničić, voditeljicu Ureda za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj, da nam se obrati sa kratkim pozdravnim govorom. Dobar dan. Uvažene dame i gospodo zastupnice u Europskom parlamentu, dragi gosti, dozvolite mi pozdraviti vas prigodom ove konferencije koje su Ured za informiranje Europskog parlamenta, koje imam čast voditi, i predstavništvo Europske komisije u Zagrebu pripremili u partnerstvo. Već dugo vremena sa svojim kolegom, šefom predstavništva Europske komisije, gospodinom Branko Baričevićem, zamišljamo da otvorimo kuće Europe i pretvorimo je u pravo središte za razgovore i debate u najvažnijim i nelakim temama koji su na dnevnom redu Europske unije i Hrvatske. Današnju temu o financijskim izazovima i porukama Hrvatskoj smo namjerno izabrali i pozvali vas do kraja svesni svih teških odluka koje će se uskoro donijeti. Ali kao punopravna članica Europske unije i u Hrvatskoj treba započeti ozbiljni javni razgovor i dijalog, zato što smo ravnopravni sudionici i subjekti tog procesa, a ne samo oni koji pasivno sjede i čekaju da drugi odlučuju o njima. Hvala što ste danas tu. Dobrodošli ponovno. Zahvaljujem gospođi Simeonovi Staničić i otvaramo prvi panel pod kojim ćemo se baviti pozicijom Hrvatske u višegodišnjem financijskom okviru Europske unije, europskim semestrom i zapravo perspektivama koje se Hrvatskoj u tom segmentu otvaraju. Zadovoljstvo mi pozdraviti danas na ovom panelu naše eurozastupnike u Europskom parlamentu, gospođu Ivanu Maletić, gospodina Olega Valjava i gospodina Antu Babića, direktora Centra za međunarodni razvoj. Prije nego što počnemo, želio bih napomenuti da se današnja rasprava može uživo pratiti i na internetskim stranicama Europskog parlamenta, na internetskoj stranici Poslovnog dnevnika, a i tijekom cijele rasprave bit će otvoren Twitter akaunt preko kojeg će se uživo moći postavljati pitanja, evo, pa nadamo se da ćemo imati puno zanimljivih pitanja i puno kvalitetnih odgovora na ta pitanja. Možda je najpristojnije da počnemo sa danom. Gospođo Maletić, taj višegodišnji financijski okvir u hrvatskoj javnosti, barem široj javnosti, to je još uvijek dosta maglovit pojam. Možda je bilo dobro zapravo da krenemo od toga da objasnimo što to točno je i koja je zapravo važnost tog dokumenta ili te strategije europske za Hrvatsku. Pa evo na početku, dobar dan svima. Ja bih isto zahvalila gospođi Violeti Staničić i gospodinu Branku Baričeviću na organizaciji ove konferencije i teme koja je vrlo potrebna Republici Hrvatskoj i vrlo aktualna i nalazimo se zaista u trenutku kada se mnogi procesi otvaraju prema Republici Hrvatskoj, o čemu ćemo naravno danas govoriti. Što se tiče višegodišnjeg financijskog okvira, dakle to je inače uobičajen način donošenja proračuna i projekcija na razini Europske unije za sedmogodišnje razdoblje i nova financijska perspektiva koja se upravo otvorila je od 2014. do 2020. godine i evo višegodišnji financijski proračun za to razdoblje je izglasan i to na razini 960 milijardi eura. Što se tiče obveza koje se mogu stvoriti u sedmogodišnjem razdoblju, a isto tako drugi dio tog višegodišnjeg
godišnjeg okvira su i dozvoljena plaćanja, takozvane payment appropriations, koje su donesene na razini 906 milijardi eura za sedmogodišnje razdoblje. To je u biti najveća razlika kad gledamo naš proračun nacionalni koji se donosi po pravilu N plus 2, znači za trogodišnje razdoblje od ovog višegodišnjeg financijskog okvira na razini Europske unije. Dakle, ovaj višegodišnji okvir ima dimenziju razine stvaranja obveza i plaćanja, dok mi trenutno naš proračun donosimo uglavnom za razinu plaćanja. Ono što je inače u višegodišnjem financijskom okviru u njegovoj strukturi najzanimljiviji dio su u biti dvije politike koje se u njemu financijski iskazuju i financijski su najizdašnije. Jedna je poljoprivredna politika i u njoj, dakle, vidimo financijske omotnice za svaku država članica, pa tako i za Republiku Hrvatsku. I druga je kohezijska politika kroz europske fondove, onda i u njoj vidimo isto tako omotnice za svaku državu članicu i Republiku Hrvatsku. U kohezijskoj politici, znači, pratimo tri fonda: Europski socijalni fond, Europski fond za regionalni razvoj i kohezijski fond, a u poljoprivrednoj politici imamo dva stupa. Prvi stup su direktna plaćanja i tržišne mjere, a drugi stup je u stvari Europski fond za poljoprivredni i ruralni razvoj. To je nastavak našeg IPARD-a, odnosno SAPARD-a koje smo imali u razdoblju pristupanja. To su u biti ujedno najvažniji dijelovi višegodišnjeg okvira u financijskom smislu. Inače, u tom prvom headingu, kako oni nazivaju, prvom naslovu proračuna, odnosno financijskog okvira, se nalazi jedan dio je kohezijska politika, a dio prije je u biti konkurentnost i programi konkurentnosti na razini Europske unije o kojima se isto tako odlučuje. To su oni nama svima poznati programi Unije koji se u biti provode iz Brisela. Često države članice imaju provedbena tijela kod sebe, ali se u Briselu u stvari odvija sva administracija. Nama su jako poznati programi cjeloživotnog učenja, pa ne znam, Erasmus, Life, Culture, dakle različiti programi, FP7, znači objedinjeni su u novom financijskom okviru, zato o tome govorim, pod Horizon 2020, znači novi program, tako da se sad na taj način mogu pronaći i u višegodišnjem okviru i pratiti. To je u biti ukratko ono što je možda najzanimljivije. U redu, hvala vam na ovom iscrpnom objašnjenju. Gospodine Valovo, ono što se često, zapravo o čemu se često raspravlja, je uloga Hrvatske. Hrvatska kao nova članica Europske unije nije imala prilike aktivno sudjelovati u izradi ovog višegodišnjeg financijskog okvira. Ima li to nekakvih posljedica i zapravo kako se to odražava na našu poziciju u njemu, na našu omotnicu, kako je gospođa Matić objasnila? Pa da, u trenutku kad je Hrvatska postala punopravna članica Europske unije, mnoge stvari vezane za višegodišnji financijski okvir su bile dogovorene. Dakle, Hrvatska je imala praktički mali manevar za napraviti određene izmjene, tako da omotnica koja je okvirno dodijeljena Hrvatskoj jednostavno takva i mi smo se morali u nju uklopiti. Međutim, ono što je dobro, a to je da je Hrvatska jako brzo pripremila operativne programe i za okvir koji je završio sa 2013. godinom. Dakle, iznos od cirka 450 milijuna eura koji je bio na raspolaganju Hrvatskoj u polugodišnjem članstvu u Europskoj uniji. I svi vjerujemo da ćemo vrlo vjerojatno do konca godine u stvari i imati projekte koji će taj novac iskoristiti. U ovoj novoj financijskoj perspektivi Hrvatska ima iz kohezijske politike, dakle, oko 8 milijardi eura do 2020. godine. I tu u stvari treba reći jednu stvar koja je vezana za višegodišnji financijski okvir, da on nije budžet Europske unije, nego on je financijski odraz politika Europske unije. Dakle, politika koje su definirane dokumentom koji se zove Europa 2020. Dakle, zato i financijski okvir traje do 2020. A naravno, za pojasniti je da
zašto on traje 7 godina. Dakle, ugovor na Uniji, on je definiran da traje najmanje 5 godina. Međutim, s obzirom da je 2020. ciljna godina za ostvarivanje politika Europske unije koje se prije svega odnose na zapošljavanje, smanjenje siromaštva, na smanjenje emisije plinova, tako je i strukturiran višegodišnji financijski okvir. Gospodine Babić, svojedobno ranije u karijeri radili ste u Središnjem državnom uredu za strategiju i strateško, znači bavili ste se strateškim planiranjem na fiskalnoj razini, na razini jedne sada države članice. Iz te perspektive, kako gledate na višegodišnji financijski okvir Europske unije i da li on po vama potiče, da li bi trebao potaknuti nekakvu promjenu i načinu na koji se vrši strateško planiranje unutar Hrvatske? Pa, u svakom slučaju, znači, prije svega, prije smo imali mnogo napisanih strategija. One nikad nisu do kraja bile provedene zbog naših objektivnih razloga. Međutim, sada imamo jednu drugu varijantu gdje na razini Europske unije kroz budžet koji se dogovara, koji je zapravo vezan uz strateški dokument Europa 2020, koja će se vjerojatno u tijeku ovog sedmogodišnjeg razdoblja će doći do revizije, pa će biti Europa 2050, jer se već radi na tim dokumentima, ćemo imati nekakve smjernice za razvoj koji se onda kroz budžetiranje onako kako bi trebalo. Dakle, imate nekakvu strategiju, imate razvojni plan i onda to prevedete u brojke i onda vezano uz to i fondove, odnosno ruke tog budžeta koji idu prema zemljama članicama, zapravo usklađujete razvoj kroz taj instrument svake zemlje članice ponaosob. Na neki način ulazak u Europsku uniju u Hrvatskoj po prvi put donosi jednu koherentnu razvojnu politiku koja se temelji na konsenzus, odnosno na nekim pokazateljima koje ima u Europi. Koliko smo mi daleko od toga i kako, to je sad drugo pitanje, ali mislim da je to dobra priča. Da se samo vratim ovdje u ovaj okvir koji je donesen. Dakle, to je sedmogodišnje razdoblje, dakle, ovo je drugi okvir koji je vezan na dokument Europa 2020, kažem, vjerojatno do isteka ovog sedmogodišnjeg razdoblja i ovog okvira će nastati nova strategija Europa 2050, u kojem će onda biti sljedeća dva, tri okvira u tome. Razlika između drugo, po ovim nekakvim glavama što je zastupnica Maletić govorila, dakle, prvo je poglavlje pametni i uključivi razvoj, to imate konkurentnost i drugi stup je ekonomska socijalna kohezija. Dakle, pojačanje komponenta konkurentnosti u odnosu na prethodnu, znači 2014-2020 je povećana za nekakvih 20% u odnosu na prethodnu omotnicu, dok je ti ciljevi, oni ovako zvuče dosta razumljivo, ali s druge strane opet i dosta apstraktno. Gospođo Maletić, možemo li to ipak na neki način probati precizirati, probati konkretizirati? Koji su to ciljevi koje je Europa postavila pred sebe? Kako Hrvatska
figurira u tim ciljevima i što Hrvatska treba napraviti da bi zapravo od, ajmo i tu biti direktni, od tog novca koji se stavlja na raspolaganje izvukla najviše i zapravo najbolje moguće iskoristila tu priliku. Pa tri glavna cilja su pametan, uključiv i konkurentan razvoj i to je dakle u temeljima Europske strategije do 2020. godine i to sad znači jako puno u stvari. Jer za postići takav razvoj potrebno je ulagati u znanost, potrebno je ulagati u gospodarstvo, razvijati srednje i male poduzetnike, potrebno je reformirati državnu upravu, potrebno je reformirati tržište rada, dakle raditi strukturne reforme u državi da bi ona postala fleksibilnija i konkurentnija. I Europska unija je spremna takve promjene financirati kroz za zemlje koje su što se tiče razvoja ispod 75% prosjeka bruto društvenog proizvoda Europske unije, takva je Republika Hrvatska. Znači spremna je dati značajna sredstva iz kohezijske omotnice i to je ono što Republiku Hrvatsku u stvari očekuje u sljedećem sedmogodišnjem razdoblju, odnosno od 1.7.2013. godine nama se već prva omotnica otvorila u visini od 450 milijuna eura iz ova tri europska fonda, a od 2014. do 2020. omotnica je smanjena od one u odnosu na prvu koja je bila pregovarana u poglavlju 33 i definirana kad smo završavali pregovore. Smanjena je upravo zato što je ovaj heading 2 kohezija smanjen na razini čitave financijske perspektive, pa je onda i nama onih prvotnih 8,7 milijardi planiranih palo na 8,03 milijarde eura, što je još uvijek značajan iznos za Republiku Hrvatsku, jer to je oko 65 milijardi kuna. Kad se tome pridoda još sredstva iz poljoprivredne politike, koja su na razini 7 godina za Republiku Hrvatsku 3,3 milijarde eura, što je oko 25 milijardi kuna, a dolazimo do značajnog iznosa od skoro 90 milijardi kuna. Na razini godine to je oko 12-12,5 milijardi kuna. I ti iznosi su zaista ogromni. Ja sam već jednom govorila baš u javnosti, jer me jednom pitala jedna naša stručnjakinja koja radi u međunarodnoj financijskoj instituciji, kao pa zašto bi tih 12,5 milijardi kuna godišnje mijenjalo stvarnost i trendove u Republici Hrvatskoj kad imate proračun od 120 milijardi kuna, pa ne znate s njim upravljati i ne mijenja trendove i stvarnost u Republici Hrvatskoj, a odgovor je u biti u strukturi državnog proračuna. U toj strukturi državnog proračuna mi za ulaganja, rast i razvoj izdvajamo otprilike 2% ukupnog proračuna, jer sve ostalo su plaće, mirovine, ostale socijalne naknade, transferna davanja, materijalni rashodi, kamate, i tih 2% je 2,4 milijarde kuna. Onda kad idu rebalansi, obično se upravo te 2,4 milijarde kuna režu, pa ostanemo na nekih 1,7 milijardi otprilike godišnje, i to je brojka koja se od 2010. i 2011. kreće u državnom proračunu, a sad imamo 12,5 milijardi upravo za nove i razvojne projekte koji moraju kod nas mijenjati stvarnost. To je značaj višegodišnjeg financijskog okvira. On se ne naziva proračunom, ali de facto je proračun. Nije proračun zato što nisu fiksirani iznosi i na godišnjoj razini se onda točno definira koliki je proračun Europske unije, ali je ipak jedan okvir u kojem možemo vidjeti proračunska kretanja na razini 7 godina u Europskoj uniji. I za nas, kažem, je najvažniji upravo taj dio kohezije, znači taj heading 1B i 2 održivi razvoj, je to poljoprivredna politika. Inače, ovo što se programi konkurentnosti povećavaju, to je jako dobro, ali su programi za koje se konkurira na razini čitave Europske unije. Znači, da bi naši, recimo, poduzetnici ili znanstvenici koristili ta sredstva, a moraju se javljati na natječaje koje su otvoreni svim državama, članicama, i tu nije baš lako konkurirati Francuzima, Njemcima, Britancima. Em imaju iskustva, em imaju puno više resursa za uložiti za pripreme tih projekata.
Tako da mi za sad naravno moramo pokušati što bolje iskoristiti ovu omotnicu koja je kohezija i koja se provodi kod nas, gdje u biti sami imamo sredstva koja moramo iskoristiti za svoje kvalitetne projekte. I ono što trenutno, evo, za ovih 450 milijuna eura, ono što zabrinjava, recimo kad napravimo tu, podvučemo crtu za 2013. godinu, činjenica je da smo kao država članica uplatili u europski proračun 1,8 milijardi kuna. Dakle, mi kao država članica svaki mjesec uplaćujemo svoje carine. Carine više nisu naš prihod. 75% ide u europski proračun, a 25% su operativni troškovi carinske uprave. Znači, ostaju, ali za carinsku upravu i operativne troškove. Uplaćujemo dio PDV-a, uplaćujemo dio iz brutodruštvenog proizvoda po posebnom izračunu i mi smo uplatili od 1.7. do kraja godine 1.800 milijuna kuna u europski proračun. Od ovih 450 milijuna eura koji su nam otvoreni od 1.1.2007. godine, nismo ništa povukli. Dakle, nismo dobili predujam od 150 milijuna koji je trebao ublažiti taj likvidni udar financijski na proračun. Dobili smo jedino kompenzacije koje jesu da sačuvaju tu proračunsku likvidnost u proračunu od 75 milijuna eura. I ono što smo još uspjeli povući je IPA. Ali to su sredstva iz pristupnog razdoblja. A ovo što smo mi uplaćivali u europski proračun je vezano uz nešto novo, uz ono što bi mi morali povlačiti iz europskih fondova, a činjenica je da nismo uspjeli dobiti niti predujam, da smo tek sad raspisali. Koji je uvjet dobivanja predujma? Uvjet je bio da pošaljemo, znači, opisan sustav upravljanja i kontrola i da dobijemo dozvolu na taj sustav. Svi ste imali priliku vidjeti na kraju godine kako se vlada zadužila 200 milijuna eura. Kratkoročno platila kamata 9,5 milijuna kuna i nije sve jedno hoćemo li tih 150 milijuna eura dobiti i kad ćemo ih dobiti. Jer da smo ih dobili u 2013. ne bi se trebali bili zadužiti na kraju godine i plaćati kamate. Ja bih samo rekao da zbog toga je još važniji ova komponenta konkurentnosti gdje poduzetnici i znanstvenici ne ovise o sposobnostima i kako će se razriješiti ova petljanija oko toga kad će biti akreditirani i kad ćemo dobiti tu dozvolu. Ono što moje su, što ja imam informacije, dakle, i iz udruga, recimo, CISEX-a, izvoznika softvera i onih konkurentnih dijelova hrvatskog gospodarstva, da koji su i prije sudjelovali nekim projektima i koji su konkurentni, apsolutno ima sve više i više suradnje sa partnerima iz Europske unije i pripremaju se jako puno programa mimo, znači, ovi koji su u dijelu konkurentnosti iz nekoliko razloga. Dakle, i to treba naglasiti da poduzetnici tu imaju puno više šanse jer mogu ići direktno sa partnerima. I drugo, partneri iz bogatijih zemalja koji su iznad 75%, znači, razvijenosti Europske unije, znači, ne mogu doći do tako jeftinih izvora kao što su grantovi, kao što su ovi fondovi Europske unije, i zato je interes tih, znači, nas počinju obilaziti instituti iz Beča, iz Frankfurta, iz bogatijih zemalja Europske unije i tražiti u nama partnera kako bi mogli preko nas zapravo povući te sredstva. I mislim da tu treba iskoristiti priliku i kroz to zapravo pojačati konkurentnost. I to se može, kažem, direktno, ne čekajući ovu razrješenje ovih zavrzlama vezanih uz to. Gospodine Valjevo, evidentno je da postoje nekakve porođene muke, ali taj novac, tih 450 milijuna eura, on je još uvijek dostupan. Ono što se često zapravo tu kao nekakva, ajmo reći, nameće opet kao pitanje, pričali smo o tome da je... Međutim, praksa je da su druge zemlje članice, kad su potpisivale partnerske sporazume, da je ta procedura trajala pa i 6 i 9 mjeseci, pa čak i godinu dana. Ono što je Hrvatska napravila je nakon pristupanja u Europsku uniju dobila potvrdu za partnerski sporazum u roku 3 mjeseca. Dakle, vrlo veliki uspjeh. Možda bolje da se okrenemo onome što bi trebalo biti. Ne? Pa u tom smislu možda ovaj dio oko uistinu da kako funkcionira proces revizije višegodišnjeg financijskog okvira.
Dakle, po prvi puta se dogodilo da, i to na inzistiranje parlamenta, da se uvede taj institut revizije višegodišnjeg financijskog okvira od 2016. godine, što znači da će se tada napraviti pregled tih mogućih pokazatelja koji određuju koliki su ti silinzi i donijeti odluka da li će se višegodišnji financijski okvir povećavati ili smanjivati. Naravno, najveći utjecaj na to će imati da li će 2016. godine Europa još uvijek biti na neki način u krizi ili ne. Što se tiče same Hrvatske, ona kroz vijeće jedino može utjecati na eventualno smanjenje ili povećanje, međutim ne može sama to napraviti. 15. jer mi tu milijardu iz 14. pa onda iz 15. ne možemo potrošiti tako da projekte pripremamo u 14. jer priprema velikih infrastrukturnih projekata traje godinama, 2 godine, 3 taman, da smo to radili od 12. 13. godine nadalje kako je bio plan, a ne jednostavno je sustav stao, sustav je usporen i to je činjenica. Ja to ne govorim, to nije uopće stvar HDZ-a, SDP-a, bilo koje političke opcije. To je stvar opstanka Republike Hrvatske, našeg gospodarskog rasta i razvoja. Ja to govorim jer se to u Republici Hrvatskoj mora promijeniti jer ćemo mi u 15. i 16. gubiti novce, uplaćujemo u proračun Europske unije, mi ćemo postati gubitnica, postat ćemo zemlja slučaj ako se stvari ne promijene, ako se vlada ne probudi i ne, konačno ne shvati da mora ulagati u pripremu projekata. Pa ne možete vi u 2013. godini poslati poziv jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave da ćete pripremati regionalnih projekata u vrijednosti 10 milijuna kuna na tolike milijarde. Pa priprema projekata košta 3 do 5% vrijednosti projekata. Mi imamo 8 milijardi eura. 16 milijardi moramo pripremiti. 3 do 5% je 800 milijuna eura. To je preko 6 milijardi kuna treba uložiti u pripremu projekata. Nećemo jednu godinu 6 milijardi. Ali ne možemo ni 10 milijuna, pa moramo uložiti te milijarde za pripremu pod projekata, otvoriti te novce i kanale prema lokalnim jedinicama. One nemaju fiskalnog kapaciteta. Obilazim Hrvatsku, znam probleme, sve stoji. I to se mora promijeniti. Inače smo u velikom problemu. Mislim da će se ti fiskalni kapaciteti, njima ćemo možda više pričati danas u drugom panelu koji nakon ovoga slijedi. Gospodine Valovo, višegodišnji financijski okvir ipak nudi određenu fleksibilnost u smislu prenošenja financijskih sredstava iz jedne u drugu godinu, pogotovo kod višegodišnjih projekata itd. Postoji li, zanimljivo sad možda koje jedno pitanje nakon izlaganja gospođe Malatić, postoji li uopće primjeri država koje su u deficitu što se tiče u Europskoj uniji nakon ulaska itd.? Pa, prvo bih rekao da iskustva, znači država članica, to jest koje su u jednom trenutku postale nove članice Europske unije i ušle u jednom trenutku u korištenje sredstava i višegodišnjeg financijskog okvira ili su već od prije bile članice pa je pokrenut novi višegodišnji financijski okvir, da u prvoj godini postotak apsorpcije sredstava u niti jednoj zemlji članici nije bio značajan. Upravo iz razloga što se u prvoj godini, a to će se dogoditi u 2014. godini, sve negdje do polovice ili možda do isteka 2/3 ove godine dogovarati operativni programi i potpisivati partnerski sporazum. Dakle, nije to samo za Hrvatsku, nego to je za svaku zemlju članicu. I to je nešto što je normalno u svakom višegodišnjem financijskom okviru i prva sredstva, ako se budu počela koristiti iz višegodišnjeg financijskog okvira 2014-2020, bit će ili najranije koncem ove godine ili će biti 2015. i 2016. Još jednu stvar treba napomenuti. Dakle, kad dođe 2020. godina, to ne znači da će se sredstva koja su na raspolaganju ukinuti. Jer u sadašnjem, to je u ovom prošlom financijskom okviru, koji je istekao 2013. godine, sredstva iz njega, znači za projekte koje su prijavljene do 31.12. će se koristiti sljedeće 2 godine. Dakle, pravilo N+3. Dakle, nemamo baš toliko biti kritični, treba biti zabrinut, naravno, jer smo po prvi puta članica, nešto je novo i s time se moramo svakako vrlo, vrlo jako baviti. Međutim, treba reći da Hrvatskoj po prvi puta, dakle, Hrvatska po prvi puta ima tu novu šansu ili jedinstvenu šansu koju do sada nije imala, a koju su sve druge zemlje članice Europske unije imale u trenutku kad je kriza najviše
utjecala na ekonomiju država da može povući sredstva, i to značajna sredstva iz fondova Europske unije, i pogotovo u onom dijelu, i to je pohvalno, što je, i to je možda i na neki način utjecaj pregovora, to je utjecaj Europskog parlamenta, da se sredstva za teritorijalnu koheziju su se značajno povećala, a to je u stvari izgradnja infrastrukture, ono što je Hrvatskoj definitivno nedostaje, jer izgradnja infrastrukture, svi znamo da je temelj nekakvog daljnjeg i gospodarskog i bilo kojeg drugog razvoja. Što se tiče fleksibilnosti, sa jačanjem snage Europskog parlamenta, ja naravno da je jačao i snaga pregovora sa komisijom i sa vijećem, dakle, nekoliko instrumenata fleksibilnosti su dogovoreni u ovom višegodišnjem financijskom okviru. Prije svega to je taj da se sredstva koja nisu iskorištena u jednoj godini mogu pod određenim uvjetima koristiti ili prebaciti u narednu godinu. I to je vrlo veliki uspjeh. Još jedna fleksibilnost koja do sada nije postojala, a to je da alokacija novaca za rješavanje nezaposlenosti mladih ljudi, da će se umjesto što će se rasporediti u periodu 7 godina, da će se terminom front load, dakle da će se skoro sva sredstva iskoristiti u 2014. 2015. godini za projekte koji će se predvijevati u 2014. 2015. godini, upravo dakle za smanjenje ovoga trenda gdje je nezaposlenost mladih ljudi i dalje raste, a mi smo, nažalost, druga zemlja koja je po statistikama po broju nezaposlenosti mladih ljudi. Postoje dodatni specijalni instrumenti fleksibilnosti koji nisu u okviru višegodišnjeg financijskog okvira, dakle oni su van njega, a to su sredstva koja će se moći povući ili koristiti u slučaju velikih humanitarnih kriza u nekim zemljama koje nisu u Europskoj uniji. To se sad pokazalo u principu u primjeru krize u Siriji. Novci također mogu koristiti kod velikih elementarnih nepogoda. Hrvatska je iskoristila pravo i dobila je određeni dio sredstava zbog poplava koje su bile. Izvan višegodišnjeg financijskog okvira su i sredstva iz takozvanog fonda za globalizaciju. Dakle, u određenim zemljama kad se velike tvrtke dođu u krize, dakle, novac se može koristiti da se tim zaposlenicima neki način omogući u svoju konkurentnost povlačiti na taj način. Dakle, ono što do sad nije bio, to je element koji je zanemarivan i koji nije mogao premostiti ove stepenice. Dakle, lokalne jedinice samouprave, nacionalne jedinice uprave samouprave i njihovo ugovaranje, njihove pravilnike, to sad od 1.7. mogu sudjelovati, dakle 1.7. do 31.12.2013. je završila ova omotnica, ali sad imamo novu omotnicu, dakle od 1.1. ove godine mogu direktno sa partnerima raditi na konkurentnosti, na istraživanjima, na pomoći, znači između malih i srednjih firmi, na informacijskom društvu, a tu je sve nešto gdje možemo sudjelovati, gdje možemo razmijeniti ovoga iskustva, a kao ono što sam rekao, dakle na što treba svakako računati i u okviru kohezije i u okviru regionalnog razvoja je upravo to da zemlje koje imaju iskustva i entiteti, znači poduzetnici, instituti, udruge, NGO i svi iz zemalja koje zbog razine razvijenosti ne mogu računati na povoljna sredstva iz Europske unije zato što su prešli taj prag razvijenosti, mogu sa nama u suradnji na tim projektima dobiti ovoga povoljnje. I to se događa i vjerujte da... Ima već primjera takvih u praksi. Gospođo Maletić, postoji li nekakav, to je sad jedno zanimljivo se pitanje otvara, postoji li, ajmo reći, statistika koja bi ukazivala na nekakve možda razlike uspješnosti povlačenja novca iz europskih fondova između javnog i privatnog sektora? Odnosno, možda na primjeru nekih država koje su ušle prije nas, da li postoji tu nekakva diskrepancija, je li privatni sektor uspješniji u istinu tome od javnog sektora u postotku, da li tu postoji nekakva statistika?
Pa to je ključno u stvari znati namjenu korištenja sredstava europskih fondova. Znači prvenstveno su za javnu infrastrukturu. Dakle, jedan veliki dio sredstava se odnosi na okolišnu infrastrukturu, vodnu, dakle vodno gospodarstvo, centri za upravljanje otpadom, promet, energetika, obnovljivi izvori energije. To je nešto što inače u državama članicama koje su ispod 75% prosjeka razvijenosti Europske unije treba podići. Dakle, ta javna infrastruktura od one komunalne, gospodarske, društvene infrastrukture. Ono što je važno je da bi mi morali u svojim prioritetima i strateškim ciljevima prednost nekako u toj javnoj infrastrukturi davati gospodarskoj infrastrukturi, jer je za nas jako važno raditi na centrima kompetencija, na inkubatorima, na različitim tehnološkim parkovima, industrijskim parkovima, centrima izvrsnosti koji mogu u stvari pomoći i poduprijeti naše poduzetnike, a u biti kroz javnu infrastrukturu. I to je ono što je meni isto bilo recimo interesantno kad su se birali projekti koji će se pripremati i u tom malom iznosu sredstava na razini lokalnih jedinica kao važni regionalni projekti. Imali smo prilike vidjeti naše županije sa izvrsnim primjerima upravo ovih projekata gospodarske infrastrukture koja sam nabrajala, a nama se na popisu projekata koji se pripremaju našlo groblje za kućne ljubimce grada Zagreba, a odbijeni su recimo centri kompetencija i izvrsnosti u jednoj Vukovarsko-srijemskoj županiji ili Brodsko-posavskoj županiji ili tako županijama kojima zaista trebaju sredstva. Tako da to isto pokazuje da se ne zna tim novcima upravljati i sredstva se ne znaju na pravi način, na prave projekte usmjeriti. Naravno da u toj omotnici ima prostora i za projekte poduzetnika, srednjih i malih poduzetnika. To je dakle kroz Europski fond za regionalni razvoj mogu se financirati i to su ove grant sheme koje se otvaraju, odnosno pozivni natječaj. Jedan je bio otvoren sad upravo za omotnicu od 450 milijuna. Puno, puno manji od kohezije, a osim toga se jednako je dostupan svim državama članicama, i onim najrazvijenijim i onim najnerazvijenijim. A kohezija nije jednako dostupna svima. Kohezija je za države članice ispod 75% prosjeka. Naš inače bruto društveni proizvod u odnosu na prosjek Europske unije je 61%. Ispod nas su samo Rumunjska i Bugarska. Mi često gledamo Češka, Slovačka, Baltičke zemlje kao mi smo razvijeni. Nisu, oni su ispred nas. I mi iz kohezije zato dobivamo više. I nama je zbog toga kohezija jako važna i da dobro iskoristimo te europske fondove i usmjerimo, znači, na javni sektor oni jesu usmjereni, ova javna infrastruktura, ali isto tako puno prilika može biti za poduzetnike, ali ti natječaji moraju biti realno postavljeni. Gospodine Valjalo, čini se da nam je potreban konsenzus. Iako nama ponekad iz Hrvatske to drugačije izgleda, ali taj konsenzus ponekad je vrlo teško postići i unutar same Europske unije, odnosno njezinih tijela. Možete li malo opisati taj proces nastanka ili rasprave o višegodišnjem financijskom okviru, gdje sudjeluju sa jedne strane komisija, sa druge strane parlament, ali onda opet unutar parlamenta različite grupacije zastupnika, evo vi i gospođa Maletić pripadate različitim grupacijama. Kakve su tu rasprave su se vodile, kakvi su ciljevi i kako se na kraju dođe do tog konsenzusa, možda to poučno i za nas, jer evidentno je da bi nama zapravo unutar Hrvatske bio potreban jedan konsenzus, barem po pitanju europskih financija i po pitanju povlačenja novca iz fondova. Pa dobro, možda je ovo čak i dobra prilika da ukratko i opišem kako funkcionira u stvari Europska unija, jer u hrvatskoj javnosti, možda ne toliko akademskoj koliko ovoj široj, je percepcija da je Brisel jedna monolitna ustanova ili jedna zgrada u kojoj se donose odluke koje su u ime i za Hrvatsku. Međutim, situacija je skroz drugačija. Naravno da u Briselu nije jedna zgrada u kojoj se donose odluke koje su bitne za sve zemlje članice. Dakle, tri glavne institucije su Europska komisija, koja u stvari kreira politiku, vamo to tako nazvati, Europske unije, i ako ćemo to preslikati na primjer Hrvatske, to bi mogla biti vlada. Dakle, Europska komisija je neki način vlada, iz nje
u većinom slučajeva izlaze inicijative o nekakvim zakonskim aktima. Dakle, drugo tijelo je Vijeće Europske unije ili Vijeće ministara u kojem sjede ministri svake zemlje članice Europske unije. I tu u stvari možda postoji najveći sukob jer tu se ministri na neki način bore ili vrlo pažljivo gledaju koje se odluke donose kako se ne bi naštetili u većoj mjeri interesi svake zemlje članice. I na koncu je tu Europski parlament u kojem su naravno članovi parlamentarci jedini direktno izabrani predstavnici zemalja članica Europske unije i Europski parlament je zakonodavno tijelo. Dakle, osnovni posao svakog europarlamentarca je u stvari da sudjeluje u raspravama oko donošenja zakonskih akata Europske unije i da svojom stručnošću pridonese da su ti akti stvarno u cilju ostvarivanja interesa Europske unije i svih građana. Što se tiče samih pregovora, naravno da je konsenzus za višegodišnji financijski okvir postignut, međutim on je rezultat jednog dugog i mučnog perioda u kojem je parlament, evo po prvi puta stvarno dobio na snazi i parlament je u konačnici trebao potvrditi taj višegodišnji financijski okvir. On ga je u prvom draftu odbio i zbog toga su se dogodila pregovori koji su uspješno, evo, na samom kraju završeni, jer da se višegodišnji financijski okvir nije usvojio u parlamentu, a nakon toga naravno i u komisiji, došlo bi situaciju da u 2014. imamo privremeni proračun koji je na razini proračuna koji je bio 2013. godine i mnogi projekti koji su vrlo bitni za Hrvatsku ne bi se mogli ni ostvariti. Dakle, vrlo je bitan taj politički konsenzus, a on u stvari znači konsenzus oko politika Europske unije. U parlamentu, naravno da on funkcionira kroz svoje zastupnike koji su uglavnom ili u većini članovi određenih političkih grupa. Dvije najveće političke grupe su socijalisti i demokrati i europski pučani i naravno da svaka od tih grupacija ima svoje ideje kakva je budućnost i koji je put kojim Europska unija treba funkcionirati i tu je ponekad potreban konsenzus jer bolje je kad se neke odluke, a pogotovo recimo višegodišnji financijski okvir ipak usaglasi između političkih grupa nego da postoje velike razlike. Gospodine Babić, vidite li vi mogućnost primjerice da se u Hrvatskoj uvede nekakav model fiskalnog planiranja sedmogodišnji koji se poklapa sa višegodišnjim okvirom financijske Europske unije i da se oko toga postigne konsenzus? Ja vidim da u Hrvatskoj na dijelu uvijek model budžetskog planiranja koji je sedmodijelni, ali unutar jedne godine. Ali i to je zadnjih 10 godina tako, ali šalim na stranu. Mislim da bi trebalo raditi o tome. Kažem, mi smo 2004. smo pokušali napraviti, onako preslikati nešto slično kao što Europska unija ima. Znači, jedan nacionalni razvojni plan koji bi bio top iz kojeg bi onda se pokušalo to sve razviti u budžete, u programe i to na neki način nikad nije u Hrvatskoj zaživjelo da se strateški dokument veže uz financiranje. Mislim da je sad vrijeme da se to napravi. Prema ovome, dakle, ako ništa drugo, znamo, barem budući da ove sve novci koji dolaze iz Europske unije i koji su stavljeni kao okvir, oni ulaze dijelom i u budžet, dakle, kao i treba se predvidjeti i njihovo sufinanciranje i kad dođu za programe koji se ostvaruju preko državnih institucija, onda ulaze dijelom i budžeti. To je nešto što je već poznato. Sad treba onda nacrtati ostatak budžeta, a to prema onome što svi mi ovdje znamo, to i nije toliko teško zato što su neke stvari poznate. Neću reći da su zadane, to su opet političke priče da su sve stvari zadane, ništa nije zadano, svaki ugovor se može mijenjati, pogotovo kada vam recesija traje 5 godina, ali poznato je nešto i poznato je da bi se mogao okvirno raditi planiranje duže od 3 godine. Mi imamo za sada, uveli smo dakle, to prije
10 godina da se postoji, znači kada se prijavljuje, predlaže budžet za jednu godinu, imate i sljedeće dvije godine, dakle trogodišnje planiranje, međutim mislim da bismo trebali raditi na tome. Ono što treba, dakle, predlažem i jednima i drugima koji će, koji rade na tome, da pokušaju barem nacrtati neke te stvari, a vjerojatno će gospodin Linić ovoga kao ministar financija, jedne sasvim druge ljude u Europskom parlamentu u jednom stupu, što je kolega Valjalo rekao, imat ćete u Briselu, dakle u Europskoj komisiji, u vladi, ona koja zapravo daje tempo svemu, dajući predloge i sve to, i bit će sasvim jedni drugi ljudi. Pitanje koji će to biti ovisi naravno o tome kako će Europski parlament biti sastavljen. U svakom slučaju, okvir imat će pred sobom, bez obzira koliko se oni promijenili, ti ljudi, dakle, čak i da dođe ono promjena iz uglavnom socijaldemokratskih tih prema europskim pučanima i kakav god sastav bio, oni će dalje imati ovaj okvir pred sobom i taj okvir, zato se i zove okvir, ne može se mijenjati u iznosima. On se može mijenjati u nekim sastavima, ali opet ne toliko puno. Dakle, to je na neki način, kako bi rekao ovoga, iako o tome nismo govorili, dakle to je velika promjena europskog izbora u Europskom parlamentu i tu, kažem, može doći do bitnih pomaka u odnosima snaga, europski pučani, europski socijaldemokrati, zeleni i ostale grupacije u tome i neovisni. I iz toga izlazi i Europska komisija koja će se onda biti izabrana u 10. mjesecu. Oni ipak moraju voziti sa tim ovoga okvirom i ne mogu puno mijenjati, što je zapravo dobro, zato što je ovaj, kažem, ovoga europski... Pravila igre se znaju i po meni kao ekonomistu, čitajući ovo, znači okvir 2014-2020 u odnosu 2007-2013 je razvojniji, orijentirani prema globalnoj igri i povećava konkurentnost i naravno ima izdašno unutar kohezijsko, odnosno međuregionalno, i što je zapravo dobro za nas. Evo, bližimo se kraju današnje rasprave. Gospođo Maletić, nekakve, ajmo reći, zadnja poruka. 2020. ukoliko iskoristimo prilike koje nam ovaj višegodišnji financijski okvir otvara, gdje bi Hrvatska trebala biti? Pa, iskorištavanje okvira bi zaista značilo preokretanje trendova u Republici Hrvatskoj i gospodarski rast i razvoj i, dakle, definitivno stvaranje, podizanje razine razvijenosti iznad 61% na minimalno u ovih 7 godina nekih, sigurno bi došli do 70%, pa onda u sljedećem razdoblju i iznad toga. Znači, ne izlazim sad sa nekakvim nerealno optimističnim brojkama, jer zamijenjati trendove naravno treba vremena. Inače, ono što je jako važno, i ste dobro sad ovo pitanje podcrtavali više puta, to strateško razmišljanje i promišljanje za države koje su jako pod utjecajem kohezijske politike, odnosno imaju jako veliki udio sredstava iz kohezijske politike u svojim proračunima, je jako važno napraviti tu stratešku prilagodbu. Jer kad se radi partnerski sporazum i operativni programi, moraju se raditi uzimajući u obzir cjelinu, znači i ova sredstva iz europskih fondova, ali i nacionalna sredstva koja se tome moraju priključiti, pa je to već jedan značajan dio u odnosu na proračun, pa je onda dobro i čitav proračun i nacionalnu politiku nekako usmjeravati strateški na tih 7 godina da bi lakše se uskladili sa ciljevima koji se postavljaju na razini Europske unije i da bi lakše pratili ispunjavanje tih ciljeva, jer u našem proračunu će zaista, evo, baš je bio u Europskom parlamentu povjerenik Lewandowski koji je ukazivao na primjere drugih država članica koji imaju značajne iznose iz kohezijske politike, pa je rekao da je
primjeri većine, gotovo svih njih pokazuju da je preko 75% svih ulaganja koja su se događala u tim državama članicama bilo sufinancirano iz europskih fondova. Znači, to pokazuje da nije dobro gledati na europske fondove kao nešto odvojeno, paralelno i odvojenu politiku za što pripremamo strateške dokumente za 7 godina, a da onda za naše neke nacionalne ciljeve i prioritete pripremamo strateške dokumente za 3 godine. To treba objediniti i fokusirano zajedno djelovati sa svim sredstvima u istom smjeru. Gospodine Valjevo, imamo razloga za optimizam, umjereni optimizam. Pa ja mislim da apsolutno moramo biti optimistični. Sad se od 1.7. prošle godine se znaju pravila igre. I pravila igre nisu sad dovedena sa višegodišnjim financijskim okvirom. Pravila igre su postavljena i kroz europski semestar. Nismo se, nažalost, dotakli europskog semestra. Danas, međutim, tu postoje stroga pravila igre u kojoj je Hrvatska po prvi puta. Ona je do sada u europskom semestru bila dobrovoljno. Sada je obvezna poštivati pravila europskog semestra. Šta to konkretno znači? Možda da objasnimo. Europski semestar je u stvari godina dana u kojoj sve institucije u Europskoj uniji na neki način monitoriraju razvoj, budžet, strateške dokumente svake zemlje članica. Postoji točno definirano kalendarski kad se što događa, na temelju kojih podataka se daju preporuke svake zemlje članica, a na temelju tih preporuka svaka zemlja članica je dužna Europskoj komisiji donijeti svoje te srednjoročne planove, dakle trogodišnje srednjoročne planove i planove strukturnih reformi. I onda se daju preporuke i stvari gleda se napredak zemlje. Zato kažem da postoje stroga pravila, ta pravila se jednostavno moraju poštivati. U redu, hvala vam. Gospodine Babić, možda kratka poruka za kraj. Ja mislim da je više stvar na nama i da puno toga je sad nije samo na državi. Dakle, država kakva ide svojim tempom. Treba poboljšati svoje planiranje, ali tu su strateški dokumenti Europske unije na raspolaganju. Treba se brinuti da, pogotovo u energetici, u okolišu i u transportu, projekti koji su već desecima godina se planiraju da se izvuku i financiraju iz europskih fondova kako bismo poboljšali, znači i zapravo time pojačali razvoj, ali zapravo sve na nama i uključivanje organizacija, NGO-a, privatnog sektora i to puno će povećati apsorpcijsku moć zapravo, jer to su ljudi koji znaju što znači ovoga granti, šta s time mogu i sada odjednom imaju mogućnosti izaći u novom okviru i od 1.1.2014. i puno toga se već dogovara. Hvala vam. Evo, s obzirom smo završili sa ovim panel diskusijom, barem tim dijelom današnje rasprave, otvaramo prostor za bilo kakva pitanja iz publike, molim vas. Mine Bačar, Mladin ured za udruge. Imam pitanje za gospođu Maletića, može i za ostale paneliste. Kratko pitanje vezano u socijalno poduzetništvo. Dakle, kako se ono uklapa u institucionalni okvir 14-20 i gdje ga je najbolje pozicionirati, gdje bi se moglo najbolje zapravo iskoristiti u narednom razdoblju? Hvala. Pa, u biti socijalno poduzetništvo je jedna vrlo, vrlo zanimljiva tema koja se baš u ovoj zadnjoj godini i saziva Europskog parlamenta često otvarala. Znači, sve države članice pokušavaju pronalaziti na različite načine izlaz iz krize, jer su sve na jedan ili drugi način, manje ili više, obuhvaćene naravno krizom. I mnoge upravo izlaz vide i u socijalnom poduzetništvu kao nečem što je važno, dakle, dalje snažnije poticati, posebno u manjim sredinama, što može donijeti nekakve nove mogućnosti i za ostanak ljudi u manjim sredinama i za povezivanje ljudi i za taj jedan novi rast i razvoj. Ono što, dakle, iz europskih fondova će se zaista moći je i kombinacija fondova, tako da se na socijalno poduzetništvo mogu onda usmjeravati sredstva iz Europskog socijalnog fonda, iz Europskog fonda za
za regionalni razvoj. Nažalost, trenutno što se događa u Republici Hrvatskoj, a nadam se da to neće biti u konačnoj verziji zakona o neprofitnim organizacijama i računovodstvu neprofitnih organizacija, socijalno poduzetništvo trenutno u ovom draftu zakona, ne znam ko je od vas pratio i gledao, uopće nije prepoznato. Dakle, odnosno potpuno se ide u suprotnom smjeru kontra socijalnog poduzetništva i traži se od neprofitnih organizacija, ako se bave poduzetničkom djelatnošću, da onda moraju imati trgovačko društvo i u biti biti klasičan poduzetnik, što je onako potpuno u suprotnosti sa svim trendovima na razini Europske unije. Nadam se, mislim, taj zakon još nije otišao prema Saboru i nadam se da u ovom obliku neće ni otići. Čak i u okviru Horizona 2020 imate jedan dio socijalnih izazova koji možete ovoga ići za socijalno poduzetništvo. Izvolite. Hvala lijepa. Višnja Samardžija, Institut za razvoj i međunarodne odnose. Ja bih prije svega se zahvalila prezentatorima. Mislim da smo imali stvarno jedan jako dobar uvod u raspravu i mislim da je vrlo korisno bilo čuti i ove divergentne stavove, s obzirom da su to zapravo različite političke opcije. Ja bih se osvrnula na ono što je više puta bilo naglašavano, a to je zapravo iz čega je vidljiv gap u odnosu na ciljeve Europske unije i zapravo hrvatsku realnost. Ne mislim tu samo na pitanja administrativnih kapaciteta koji su potrebni da bi se uopće povukla, da bi dobili osnovu za povlačenje tih sredstava, nego upravo u nekoliko navrata je bilo spomenuto da je zapravo strategija Europa 2020 osnova za ovu financijsku perspektivu, gdje je zapravo pitanje pametnog, inovativnog, inkluzivnog razvoja i gdje je zapravo pitanje većeg ulaganja u istraživanje i razvoj. Kod nas su tendencije, naša realnost je potpuno drugačija, nažalost, i kod nas umjesto da idemo jačanjem izdvajanja za istraživanje i razvoj, idemo na zapravo jednu stagnaciju, ja se bojim još veću digresiju, imajući u vidu ono što će morati mjere vladine politike napraviti zbog procedure proračunskog deficita. Mene zanima, ne radi se tu samo zapravo o ovim državnim velikim sredstvima. Spomenuto je bilo mogućnost sudjelovanja u Horizonu 2020, u programu konkurentnosti i tako dalje, sudjelovanje poduzetnika. Poduzetnice, nažalost, do sada nisu imali mogućnost izravnog sudjelovanja. Dakle, pitanje je do koje mjere su oni spremni za to. S druge strane, Horizon 2020 otvara velike mogućnosti za znanstvene institucije, međutim, smanjenim ulaganjem se smanjuju kapaciteti uopće tih institucija da sudjeluju u tome. Mene sad zanima kako bi zapravo vas dvoje parlamentaraca komentirali na koji način prebroditi taj gap u Hrvatskoj. Hvala. Pa, znači, što se tiče ulaganja u znanost i znanstvena istraživanja, definitivno u našem proračunu, kad gledamo iz godine u godinu, to je sve manje i manje i to je potpuno, to su toliko minimalni iznosi da mi u biti više ni ne možemo zaista govoriti o razvoju znanosti i istraživanja u tom smislu. Europski fondovi daju prostor za to, pa i u ovoj omotnici od 450 milijuna eura, znači u ovoj prvoj za 2013. godinu, bio je najavljen natječaj da će biti u rujnu, pa listopadu, studenom, evo prosinac, siječanj, još uvijek nije, baš za znanstveno istraživačke institucije. Nadam se da će biti, je on u najavi, sad se vidi u najavi, dakle, pa će se moći početi povlačiti neka sredstva i važno je zaista u strateškim dokumentima što veći prioritet dati znanstvenim istraživanjima i ono što je još bitnije, transferu tehnologija i korištenju rezultata znanstvenih istraživanja u gospodarstvu, ponovno nekako ta naša ulaganja usmjeravati prema gospodarstvu, prema poduzetnicima, da bi potakli taj naš gospodarski rast i razvoj koji je potreban, a u biti evropska sredstva
tome trebaju služiti. To je glavni i osnovni cilj europskih sredstava i to je nekako unija u svim, sad kad se gledaju rasprave na razini bilo koje institucije na razini Europske unije, sve su usmjerene tom gospodarskom rastu i razvoju na različite načine, od ovo što smo sad spomenuli, socijalno poduzetništvo do otvaranja sredstava i načina financiranja novih inovativnih prema srednjim i malim poduzetnicima, do tog trećeg stupa znanosti i razvoja inovacija, posebno se inovacije, ali opet u biti su znanstvenici tu koji su potpora za razvoj inovacija i nije više inovacija u smislu inovativnih proizvoda, nego procesa, novih organizacijskih rješenja, novih kanala distribucije, marketinga. Znači, pa onda tu imaju prostora svi u biti instituti, fakulteti i humanistički i tehnički, i to je ono što treba prepoznati u strateškim dokumentima i prioritet dati upravo tim dijelovima i zato onda korisno iskoristiti europske fondove i zaista postići kvalitetne rezultate. Tu vas potpuno podržavam. Evo, ako mogu ja još samo kratko dodati, naravno se slažem da su mogućnost povlačenja sredstava iz europskih fondova naša šansa. Kao što prije rekoh, pravila se znaju. Dakle, u strategiji Europa 2020. jasno piše da je jedan od ciljeva da se do 2020. godine ulaganje, istraživanje, razvoj budu 4% BDP-a. Dakle, mi to moramo uklopiti u naše strateške planove i naravno te planove i poštivati. Samo da se nadovežem, budući da dolazim, da sam ponikao u akademskoj zajednici i znam šta je kak je. Na neki način moje osobno mišljenje je da ne vidim nekog, dakle, moje mišljenje je drugačije. Mislim da Horizon 2020 daje dobar okvir da se surađuje na projektima, da do sad nije bilo velike suradnje između istraživačkih i znanstvenih institucija sa prirodom, zato što jednostavno priroda ne vidi bilo kakvu korist od akademske zajednice u ovom trenutku. Zašto je to tako? To je jedna sasvim druga priča i možemo o tome pričati jedne sasvim druge. Ima sporadičnih slučajeva suradnje gdje je, recimo, FER i prirodoslovni, znači strojarstvo i prirodoslovni više na tome surađuju i na neki način imaju konkurentna, mogu šta ponuditi prirodi, ali ja mislim da davanje puno novaca sustavu koji ne može to, nije, zapravo mi živimo u balonu, znanstveni dio živi u jednom balonu odvojen od privrede. Sporadično, dakle, postoji suradnja. Mislim da kroz Horizon 2020 postoji mogućnost da se na projektima uvedu i partneri iz Europe koji onda mogu dati neku korist našim privrednicima da podignu, da rade inovacije i da povećaju to. I mislim da je tu prilika. Ovo, vjerujte mi, do sad nije išlo, ne samo što mi mislimo sa akademske zajednice zašto toga nema, pa to bi trebalo biti, trebalo bi povećati izdvajanja. Međutim, sa strane znači imate, ja imam iskustvo i izvoznika i drugih privrednika, jednostavno kada bi pokušali tražiti nekakve ljude koji mogu s njima surađivati, teško je bilo da su ti ljudi primjenjivi, da su ta rješenja primjenjiva i onda se odustaje od toga. Zašto je to? To je sad sasvim jedna druga priča, mogli bi o tome pričati cijelo vrijeme. Zahvaljujem. Imamo li još pitanja? Primili smo dva pitanja preko društvenih mreža, pa možda evo jedno od njih kaže kako i kada ćemo konačno imati europski New Deal, tako da ekonomsku integraciju u stopu prati i društvena dimenzija. Pričali smo o tom socijalnom poduzetništvu, ali možda evo čisto da i to odgovorimo. Dakle, očito da ekonomska integracija ne može biti jedini cilj europske politike i da li ovaj višegodišnji financijski okvir ispunjava ovu svrhu koja se navodi u pitanju, evo, gospođo Mon. Pa, mislim, sve više u fokusu europskih politika upravo
taj cilj da se postigne jedan društveni konsenzus kod definiranja i ekonomskih i svih drugih vrsta reformi i politika. Tako da to je ono što sam govorila još u prijašnjem dijelu, znači da u kohezijskoj politici temeljno načelo je upravo partnerstvo, znači i uključivanje svih u donošenje odluka, definiranje strateških ciljeva i prioriteta, pronalaženja načina kako ćemo i kojim aktivnostima i kojim projektima ispuniti te definirane ciljeve, jer je jako važno da se svi u društvu prepoznaju u tome. Ako se radi odvojeno, znači nekakve političke i vladajuće elite donose odluke i o reformama i o strategijama i ciljevima odvojeno od svih segmenata društva, odvojeno i od naroda, da tako kažem, i nitko se u tome ne prepoznaje, onda se one ne mogu provesti. Jer provedba je u konačnici na terenu. Provedba je na poduzetnicima, na općinama, gradovima, županijama, na znanstvenicima, na neprofitnim organizacijama, na civilnom društvu. Dakle, mora i zbog toga to treba zajedno definirati. I na razini Unije pratimo rasprave država članica. Bila je sad jedna velika međuparlamentarna konferencija u Europskom parlamentu na temu Europskog semestra ekonomskih politika i tako, ali nekako se dalo čitavo vrijeme iščitati iz govora svih ministara financija i premijera, svi koji su došli, da je naglasak na tom društvenom konsenzusu. Da je cilj, bila mi je baš zanimljiva Nizozemska predstavnica koja je rekla da kod njih, da ona smatra da je Nizozemska postala uspješna zato što je reforme dogovorila sa svim segmentima društva, da je to bio jedan zajednički, široki dogovor i nije uopće govorila o političkom dogovoru. Čak je bilo pitanje kao jeste morali se politički napraviti konsenzus i zajednički. Ne, to je u stvari, nije stvar u političkom dogovoru, jer on na kraju se svugdje pokazalo ne može se postići, niti se treba postići. Biti u ovom društvenom dogovoru i konsenzusu, i onda još što je rekla, da smatra da su glavne okosnice njihovog rasta i razvoja bile je decentralizacija u smislu fiskalnog i administrativnog jačanja tih općina, gradova i županija koje moraju iznijeti zajedno sa svim partnerima gospodarski rast i razvoj. Drago mi, ja se to spomenuo, zapravo se to izvrsno nastavlja na drugo pitanje koje smo dobili preko Facebooka, a to je zapravo pitanje možemo li provući, efikasno vući sredstva iz Europske unije bez uvođenja reda u sustavu lokalne uprave i samouprave. Pričali smo među ostalo o potrebi jačanja tih lokalnih kapaciteta, ali da li je to možda jedna reforma s kojom bi se vrlo brzo mogli suočiti i to iz sasvim financijski mjerljivih motiva, jer naprosto će biti, pokazat će se su prepreka povlačenju tih sredstava koja nam trebaju, gospodine Valjalo. Pa apsolutno je to istina, međutim nije to osnovna prepreka. Dakle, podkapacitiranost lokalne samouprave ne mora značiti da nećemo biti u mogućnosti apsorbirati sredstva iz fonda Europske unije, ali svakako na tome treba raditi, jer u konačnici bit svega je da se i većina tih sredstava koje su na raspolaganju inicira ili povuče upravo na temelju ideja iz lokalne uprave i samouprave. Dakle, definitivno na tome treba raditi. Prije svega mislim na razvojne agencije koje postoje na terenu. Dakle, dodatnu edukaciju i tih razvojnih agencija, a kroz razvojne agencije naravno edukaciju i onih koji upravljaju jedinicama lokalne uprave i samouprave, da se projekti koji se rade, ono što je kolegica Maletić malo prije spomenula, da su se nekakvi projekti koji jednostavno nemaju veze sa strategijom ili sa planom Europske unije da se prezentira, umjesto da neki drugi programi koji imaju dugoročnu vrijednost i na konačnici i krajnji rezultat koji se može izmjeriti, da budu prioritet. U redu, zahvaljujem. Imamo li još pitanje iz publike? Ako nemamo, zahvaljujem na raspravi i zaključujem ovu panel diskusiju. Pozivam vas na kratku pauzu prije početka drugog panela. Hvala vam.
Evo, možemo početi, molim vas da zauzmete mjesta. Evo, pa nakon prve panela rasprave u kojoj smo dobili jedan, mislim, jako dobar uvid u višegodišnji financijski okvir Europske unije i hrvatske perspektive vezane za taj strateški dokument, u drugom dijelu današnje konferencije bavit ćemo se mehanizmima financijske odgovornosti u Europskoj uniji i, ajmo tako reći, izazovima koji Hrvatskoj predstoje s obzirom na te mehanizme. Zadovoljstvo mi je danas na pozornici ovdje pored mene pozdraviti gospodina Borisa Lalovca, zamjenika ministra financija Republike Hrvatske, gospodina Mihaela Falenda, viceguvernera Hrvatske narodne banke i gospodina Željka Rovinčića iz Ekonomskog instituta. Gospodine Lalovac, možda je najbolje pitanje za otvaranje. 28. ovog mjeseca sastajeće vijeće ministara Europske unije. Otprilike znamo kakva će odluka tamo biti donesena. Sad možda je nekakvo osnovno pitanje. Da li Hrvatska za 4 dana ostaje bez financijskog suvereniteta, fiskalnog suvereniteta? Hvala lijepa. Svakako ne. To je odmah vrlo jasno, vrlo jasan odgovor. I možda da bi demistificirali taj pojam procedure prekomjernog deficita i problema u javnim financijama, vrlo kratko što je Vlada sve činila prije ulaska u Europsku uniju i šta će činiti zapravo nakon što smo sad punopravna članica. Znate da smo 2012. godine, jedan od primarnih zadataka je bilo upravo konsolidacija javnih financija i što se tiče i kada gledate i našu nacionalnu klasifikaciju, znači nacionalno vođenje proračuna, po računskom planu, ali i prema planu ESI 95, koja je zapravo metodologija Europske unije, mi smo značajno smanjili deficit i na taj način smanjili pritisak na javne financije. Znači, ako gledamo po EDP proceduri, po ESI metodologiji, znači nama je deficit 2011. godine bio 7,8% ili negdje oko 25,7 milijardi kuna. Znači, govorimo presjek što je ova Vlada zatekla, znači 25,7 milijardi kuna i 7,8% deficita, gdje taj deficit u 2012. po ESA 95 metodologiji je negdje oko 16 milijardi i odnosno negdje oko 5%. Nama u 2013. godini su se dogodile ne samo što se tiče promjene, što se tiče formalno, nama se dogodilo snažne promjene što se tiče na proračun, iz više razloga. S jedne strane, ulazak u Europsku uniju, znate da smo otvorili i granice i da se mijenja i režim PDV-a, gdje vam je inicijalno samo s datumom 1.7. imate odgodu plaćanja uvoznog PDV-a koje vam čak iznosi 0,7% BDP-a, što je jako veliki udar na javne financije, gdje vam odgađa taj dio plaćanja poreza, gdje je deficita od 2,7%. Ako tu sad vidite, znači taj dio deficita će se dovesti pod kontrolu, ali ono što je otvoreno ostaje pitanje, što je u toj dijeli EDP procedure upravljanje javnim dugom. Tako da ćemo, evo, to je sad samo za uvod, ali tu će se stvarno trebati otvoriti jedna dublja rasprava i da vidimo koji su to strukturni problemi koji nam stvaraju taj javni dug. Jer javni dug se stvara iz dva načina. Stvara se iz deficita proračuna i stvara se preuzimanjem obveza kao što smo imali brodogradnje, kao što smo imali željeznice, kao što smo imali umirovljenički fond, kao što smo imali u ovome dijelu duga što će morati preuzeti zdravstva. Znači, jako veliki dio onog dijela i javnih poduzeća koje smo preuzeli na sebe, taj dio je puno snažnije stvara javni dug nego što ga je stvorio deficit. Ali a zašto je to potrebno? Potrebno da bi mogli omogućiti investicije u željeznicama, investicije u cestama, investicije u vodama, investicije u svim tim javnim poduzećima, jer gledamo da su oni u tom dijelu što se tiče države pokretač određenog dijela investicija na koji se dio nadodaju investicije iz privatnog sektora, jer to je toliko poveznica, kad pitaju se koje je li privatne ili javne, toliko je to velika poveznica između investicija u željeznice gdje vam vuče sav dio privatnih investicija i u pragove
i u zapravo građevinu i tako dalje. Znači to su toliko povezne posude, tako da nema nekakve prevelike, kaže, koji bi trebali biti nositelji investicije. U redu, hvala vam. Gospodine Fallon, ovaj postupak nije bauk. 25 država Europske unije je u nekoj fazi u njemu. No, kako on funkcionira? Spominju se tu rokovi od 3 godine. Što se dešava u slučaju da se ti rokovi probiju? E sad, u slučaju postojanja specifičnih okolnosti, a globalna financijska kriza je definitivno i više nego specifična okolnost, tada Europska komisija zapravo predlaže ipak nešto duže rokove za tu prilagodbu i u prosjeku su zaista zemlje dobivale 3 godine za prilagodbu. I isto tako bilo je zemalja koje su jednostavno silom okolnosti, eksterne prirode dominantno, nisu bile u mogućnosti u rokovima tim od 3 godine izvršiti potrebitu prilagodbu, te im je onda i komisija na neki način izlazila u susret da na neki način prolongira te rokove. U slučaju Hrvatske, slijedom diskusija koje su i do sada bile, ono koliko je meni poznato, veliki broj zemalja članica je upravo postavljao pitanje zbog čega Hrvatskoj se daje tako dugo razdoblje za prilagodbu. Međutim, komisija je zaista mudro željela napraviti jedan balans, da tako kažemo, između objektivnih gospodarskih okolnosti i ne samo u našoj zemlji, nego i u eksternom okruženju i isto tako potrebite prilagodbe u smislu snage te prilagodbe, te je izašla u susret i dala nešto duži rok, upravo ovo što je gospodin Lalovac rekao, da se zapravo zaključno sa 2016. godinom ta prilagodba izvrši. E sad, ukoliko se u tom međuvremenu, znači ono što Hrvatska treba sad napraviti je vrlo jasno, jel? Znači ona mora dati ono što oni zovu jedna efektivna akcija, znači gdje će se pokazati mjere koje će na neki način napraviti s naše strane sve da mi postignemo tu jednu konsolidaciju koja je nacrtana, odnosno tu putanju konsolidacije, jer to se ne radi samo o jednoj godini, nego o praktički 3-godišnjem razdoblju. I onda, ukoliko se u tom, da tako kažem, procesu, znači u tim koracima, dogodi nekakav eventualno eksterni razlog zbog kojeg će se, da tako kažem, određeni parametri promijeniti, tada će komisija ponovno preispitati putanju i eventualno može odrediti drugačiju putanju. Međutim, mi kao mi u ovom trenutku definitivno ne smijemo razmišljati o tome da bi mi sad već ex ante zapravo tu putanju išli mijenjati. Znači, mi se moramo držati ove strukture i to svakako treba, znači naša svijest o tome postoji, da se vratimo na početno pitanje, naša svijest o toj potrebi fiskalne konsolidacije postoji da bismo stabilizirali kretanje javnog duga i zapravo to jednostavno treba shvatiti kao mehanizam koji će nam pomoći na tom putu. Gospodine Lovrinčić, fiskalna konsolidacija nam predstoji. E sad, za širu javnost, osim, ajmo reći, nekakvog užeg kruga stručne javnosti, ta riječ ne znači puno. Možemo li ono stvarno nekako konkretno prikazati šta ta fiskalna konsolidacija znači? I zapravo, čuli smo gospodina Lalovca koji govori o tim, ajmo reći, jednokratnim stavkama koje su podigle deficit u prošloj godini. E sad, ajmo reći, elementarna logika, ako ove godine nećemo imati tih jednokratnih stavki, jer smo prošle godine sanirali zdravstvo i tako dalje, onda bi ove godine taj cilj ipak trebalo biti lakše ostvariti. Ili ne? Ja bih bio sretan da su to jednokratne stavke. One su jednokratne tako da 45, da se ponavljaju. Naime, ovak stvari stoje. Rješenje svakog problema započinje spoznajom tog problema njegovim osvješćivanjem. Hrvatska se nalazi u nultoj točki, ona još nije ni osvijetila problem koji zapravo ima. A problem se zove otprilike ovako. Razina duga 31.12. prošle godine 65% bruto domaćeg proizvoda, ne ove brojeve koje se spominju manje više tu, 60 prešle, ostalo je prešle 65%. U tu razinu duga nisu uključeni sustavi koji će biti od jeseni uključeni po novoj ESA metodologiji, to su Hrvatske autoceste, autocesta Rijeka-Zagreb, turističke zajednice, možda i HBOR. Autocesta Rijeka-Zagreb 10% javnog duga, HBOR još 5% i još nešto malo sa strane. 31.12. prošle godine, kad se objektivno sagleda situacija, 80% javnog duga Hrvatska ima u GDP-u, 31.12. prošle godine. E, dakle, to je to. Što se tiče razine deficita, prošle godine je oko 6,5%, bez prilagodbi koje će morati napraviti, dakle,
bez svih još pojedinih transfera, odnosno predstečajnih nagodbi koje je država otpisala, također ulaze u dug, uopće nisu do sada uključivane. Dakle, ta razina duga će biti, odnosno deficita će biti veća prošle godine nego što je bila do sada, nažalost. Dakle, mi startamo od razine duga, ja dosta već promatram taj proces, otprilike naša konstanta u zadnjih recimo 5-6 godina negdje na razini 6-7% godišnje stvaranja, dakle, deficita koji se onda akumulira u javni dug. Sad smo došli do 80, s perspektivom da ove godine taj deficit ponovo ponovi istu, dakle, dinamiku od nekih 6-7% kad se uredno konsolidira, kad se upotrebi ta nova ESA koja u jesen ide, i mi ovom dinamikom živi, zdravi, bili i veseli, negdje otprilike za godinu i pol do dvije dana dolazimo do razine od gotovo 90%. Izvanproračunski, dakle, fondovi, sve ove jedinice. Dakle, pokušavam reći ljudi, mi imamo problem ozbiljan. To nije razina duga od 60 i nešto, pa ćemo to malo pingat godišnje kroz 2-3 milijarde kao što se razgovara, pa ćemo nešto dospjeti. Nama izmiče glavni strateški cilj na razini duga 80% javnoga na kojoj jesmo, plus ova dinamika koja je pred nama, nama izmiče euro. U perspektivi mi eura se udaljavamo i to vrlo brzo i uz ovu, dakle, dinamiku o kojoj mi govorimo, sposobnost prilagodbe, potencijalni rast GDP-a, mi smo od eura daleko 15 godina. E sad vi meni recite, ko će prihvatiti tu razinu odgovornosti i kako voditi monetarnu politiku, koju ćete vi 15 godina još živjeti sa ovom razinom rizika valutne klauzule, rizika zemlje i svih ostalih, dakle, stvari neizvjesnosti. To je jedan potpuni apsurd. Zemlja koja je bila najuriziranija, dakle, na početku priče će treba 40 godina da uvede euro. Na koncu konca. E zato ja što hoću reći, kad poznate problem koji stvarno imate, ja se ne bavim tim prilagođavanjima, te nacionalne račune smo davno vodili još tamo 90-ih u Hrvatskoj, ko kome pinga, koja vlada koje prebacuje, dakle, akumulirane dugove u brodogradnji, pa vrati malo, pa prebacimo u 11, postane 11, znači doći neka nova vlada, pa će akumulirane sve ostale obaveze, pa po svim ugovorima sindikata, raskida ugovora prebaciti nekoj vladi unatrag. To uopće zapravo nikog Europske komisije iskreno rečeno ne zanima. Nije zanima zapravo razina duga s kojim mi startamo i dinamika koju imamo, ovo je za naš lokalni politički folklor. To manje više nikoga više i ne zanima kakva je bila ta dinamika. Činjenica je da Hrvatska zapravo povećava svoj deficit i dalje i da ga jednostavno ne može nikako uhvatiti pod kontrolu iz tog razloga jer nema gospodarskog oporavka. A ono o čemu danas razgovaramo, da bi ona de facto ušla u ovu dinamiku od 3-4 godine prilagodbe, ja sam uvjeren da će biti 5 godina ako ne i više, to se uvijek na koncu ispregovara, imate svoje prijatelje koji su u istoj situaciji koji vi, dakle, to su manje više luzeri koji uvijek imaju problema s deficitom, tamo su vam uvijek prijatelji Italijani, tamo su vam Francuzi, još par zemalja koji uvijek traže probijanje rokova, manje više, imate ove zemlje čvrstoga garda koji nemaju problema s tim stvarima na čelu sa Njemačkom. Dakle, će biti hrvatska situacija, pa se nešto malo uvijek istrguje na kraju balade koja godina više, koji, dakle, postotak manje u prilagodbi, a za uzvrat se nešto dobije u privatizaciji. To uobičajeno funkcionira, tako je funkcionirala i Slovenija i sve druge zemlje, da se ne zavaravamo. To je uvijek, dakle, prostor za razgovore političke postoje, to nije tehnički mehanizam prilagodbe manje više zadan. Ono što je problematično, da ovim trenucima mi dalje razmišljamo, što bi rekli, small, maleno. Dakle, mi razmišljamo o terminima prilagodbi, ajde možda nešto malo pokupim tamo na rashod za konsolidiranjem javnih financija. Jedna je, dakle, sama razina deficita, druga je razina duga koja je strahovito velika. Na toj razini duga, da bi razmišljali ozbiljno, ako nešto hoćete, vi morate razmišljati minimum, dakle, 5-6 milijardi prilagodbe u odnosu na ono što je vlada poslala za ovu godinu kao proračun. 5-6 milijardi prilagodbe za hrvatske uvjete izgleda strahovito puno. E sad, dakle, gdje i kako? A gdje i kako zapravo znači da držite sve karte otvorene ako mislite stvarno o tome razmišljati? Ja znam da uvijek postoje neki izbori, uvijek su neki izbori pred nama i tako dalje. I uvijek je to teško, ali ova politika malih koraka u principu se manje više iscrpila i nju tržišta više ne honoriraju. 5-6 milijardi prilagodbe, dakle, tijekom ove godine podrazumijeva da imate radikalne zahvate i na rashodnoj strani, a djelomice i na prihodnoj strani. Koji će to zahvati biti, to je naravno ostavljeno Hrvatskoj vladi i Europska komisija mudro nikad u te stvari ne ulazi, već to ostavi domicilnom, dakle, političkom tijelu da odluči ovisno o afinitetima. Može li napraviti tu prilagodbu? Jako teško. Zato što to traži, dakle, ulazak radikalno u rashodnu stranu, koju naravno je jako teško prihvatiti hrvatskoj političkoj sceni. Međutim, ukoliko se to ne dogodi, on će biti radikalan ulazak u prihodnu stranu. To je vrlo vjerojatno, dakle, jedan dio mirovinske reforme, odnosno novih poreza koji će se uvesti, da bi se taj gap pokušao zatvoriti. Dakle, mi jednostavno više nemamo vremena. Mi ljudi radimo peti rebalans u 24 mjeseca. Mislim, mi možemo sebi interno razgovarati o pinganju, o preslagivanju i tako dalje, prebacivanju dugova, tu više nikog živog ne zanima izvan Hrvatske, osim nas samih u Hrvatskoj ovdje.
mi jednostavno brutalno i brzo tonemo u toj cijeloj slici. I za to brutalno i brzo, dakle, restrukturiranje sustava, nama trebaju brutalne i brze strane i na rashodnoj i na prihodnoj strani. Ima li konsenzusa nacionalnog? Vjerojatno ne. Uvijek je naravno tu prisutna politika. Međutim, kako drugačije nazvati činjenicu, ovih dana razgovarate o zakonu o radu, o njegovoj promjeni. Nakon toliko vremena, što je trebalo biti napravljeno prije 2, 3 i više godina. Gledam te iste ljude koji su prije 3 godine potpisivali peticije jako žustro i energično, danas su u situaciji da moraju to sve skupa zapravo naprijed pokušati tražiti neku potporu i ostalo. Jednostavno ima toliko tih stvari koje su zapravo common sense, zdrav razum. I ja očekujem naravno svi investitori koji promatraju u Hrvatsku da ona u okviru ove EDP procedure se stvarno jasno izjasni. Hoće li to i dalje biti politika manje više malih koraka, koja zapravo ne vodi više nikuda, to je jasno svima. Ili će to biti politika radikalnog zaokreta u konsolidiranju javnih financija, a to radikalno podrazumijeva, dakle, broj između 5 i 6 milijardi. Ja mislim da uvijek politika na koncu mora prisjeći, nikome nije jasno, uvijek je to naravno jako teško na koncu konca. I ta dinamika je takva da nas jednostavno gura, pa mi smo došli do razine duga, dakle, ponavljam, 80% javnog duga s ovim sustavima. Kamatna stopa na 6%. 8 puta 6, 4,8% BDP-a mi ćemo izdvajati krajem godine ili u tom razdoblju, sad uz ovako niske svjetske kamatne stope, na povijesno niskim razinama, pa mi idemo prema 5% izdvajanja za kamatu iz GDP-a. Sa te razine 5% izdvajanja za kamatu za GDP-a žive nekoliko zemalja koje imaju specifične javne financije, pa to je prostor kojega se jako teško vraća. Ulazi se u prostor dužničkog, dakle, kontinuiranog obnavljanja nemogućnosti vlastitoga života. Onda sve ove naše priče o tome da li mi predajemo, ne predajemo. Ja bih na koncu balade odgovorio ironično na ono prvo vaše pitanje. Je li točno da mi predajemo fiskalni sustav Europskoj uniji? Ja bih govorio na sreću da. A ne, nije točno, nego na sreću da. Zato što će neko na koncu konca konačno podvući crtu u ovom sustavu i otprilike odjediti gabarite manje više potrošnje, onda ćemo se mi morati tom sustavu prilagoditi. Hrvatska značajnih prilagodbi na rashodnoj strani nije imala. Ona je napravila dobrih koraka u zadnje vrijeme, a to su sve mala tehnička poboljšanja, bolji obračun centraliziranih plaća, bolje snimanje, umrežavanje registra, to su sve dobro došli koraci. I svi su nedovoljni u suštini. Manje više. Gospodine Lavac, hvala. Veliki ili mali koraci u budućnosti na prihodovnoj ili na rashodovnoj strani i da li u sklopu, čuli smo da zapravo Europska unija kroz EDP postavlja okvir, ali da li ona daje i nekakve konkretne savjete, preporuke, možda modele koji su u prošlosti funkcionirali u nekim drugim državama? Da, moram reći na zanimljivo gledište kolege Lovrinčevića. I pozivanje na radikalne rezove i tako enormni, znači, pritisci sa svih strana, da vjerojatno vi znate za taj COP da 10 godina se pokušava uvesti u reda, da dovete sustav plaća na jedno centralizirano mjesto, da vidite same te obračune, to su strašni otpori bili. Strašni su otpori i u različitim internetskim skupinama, koji god područje da uzmete. Ako kažemo, idemo se vidjeti da nam ima previše agencija, da ih idemo spajati, sve će samo mahati sa EU, da su oni važni, prevažni za ovu zemlju, da ih se njih ne smije staviti pod te plaće, jer oni će svi pobjeći u Europu. Koga god uzmete, hoćete uzeti zdravstvo, hoćete uzeti bilo kakav dio, svi će reći da su prevažni za društvo, da se u njihovom prostoru zapravo ne može naći prostora, da njima čak doduše još više treba. Tako da bilo koje područje, kada smo pokušavali i razgovarali, da ne kažem i borili se sa raznim područjima, enormni su bili otpori. Samo ću vam reći primjer da neko će reći da je to malo. Znači, mi smo plaće u roku 2 godine nešto više od milijarde kuna smanjili. Rashode materijalne su i dalje, milijarda kuna je na tom dijelu. Subvencije su i dalje manje za milijardu kuna. Efekti se ne vide, znate zašto? Zato što su nam u ovom dijelu kamate koje smo bili 2009. su, ili 2008. su bile 5,5 milijardi, danas su nam kamate 10 milijardi. I jednostavno, to je jedan začarani krug koliko god više u tom dijelu režete, u tom dijelu i rashoda, i trebate vidjeti do koje razine, znači, da li možete više rezanjem uspostaviti ili potpuno drugačijom organizacijom javne uprave koje se sada ide i ovim dijelom što govorimo i o outsourcingu, integraciji pratećih službi, drugačijom organiziranju cijelog sustava, vidjeli ste i pravosuđa, i škole, i master bolnica. Znači, to su ono što jesu strukturne reforme. Znači, ono što sam rekao, možemo ići na ovaj način kao što je, ajmo sada rezati djetnjom da neće dobiti plaće da uđu u sustav COP-a. Doslovno, tako nam je bio svaki mjesec za mjesec. Vidjeli ste sada i zadnje i sa zdravstvom, vidjeli ste i sa brojnim. Znači, doslovno smo rekli,
Dali smo im svima godinu dana. Pripremite, pripremili smo softver. Sve se radi, radi. Jedno da ne kažem, ovaj mjesec neće dobiti plaću, tek tada preko noći ulazi. Znači, doslovno sa svim institucijama koji smo tako bili, tako se radi. Sad se radi sa školstvom. Treba toliko tisuća institucija u osnovnim i srednjim školama ubaciti. Vidimo hoće li sada visoka znanost, sveučilišta, hoće li biti da uđu u sustav centralnog obračuna plaće, da vidimo jasno i transparentno. Vrlo će interesantno biti hoće li hrliti i reći evo, mi želimo biti u sustavu, ili će reći 100 različitih stvari od autonom do svih mogućih, da imaju paralelne sustave, da imaju 100 softvera, da imaju da ne žele u takav projekt. Hoćete li taj primjer sa zdravstvom, hoćete li taj primjer sa bilo kim? Znači svi su znate, svi znaju u tom dijelu. Kad kažemo ajmo konkretno uđite od sutra, uštedit ćemo na softverskim rješenjima, jer uprava imala preko 150 različitih softverskih rješenja. Kada smo rekli idemo na jedno softversko rješenje, svi su bili za. Međutim, nitko nije htio pokazati, da kažem, svoje karte, druge dohotke. Vrlo interesantno. Vrlo interesantni su. To je vrlo vjerojatni razlog zašto te sve reforme traju toliko dugo, nikako se ne dovršavaju. Ali su, evo, vidite, vidit ćete sad i ovo uvođenje JOP obrasca, jasno će se neke stvari vidjeti, vidit ćemo i kroz centralni obračun plaća, vrlo brzo ćemo kada konsolidiramo izaći i onda prosuditi gdje bi trebali biti pomaci. Dobro, gospodine Fallon, europska procedura prekomjernog deficita stvara nekakve obveze, daje nekakve upute, ajmo reći daje nekakav okvir, ali ne daje sredstva. To je ono što se često kod nas priča i često se spominje mogućnost pozivanja MMF-a kao nekakvog... ...tržišta zatvorena. Znači, Hrvatska se ne nalazi u situaciji da smo mi prisiljeni ići MMF-u, odnosno nekoj drugoj međunarodnoj financijskoj instituciji i tražiti sredstva da bi mogli na neki način preživjeti. Međutim, na neki način ova dinamika, da tako kažem, i kretanja javnog duga i zapravo gospodarske aktivnosti koja postoji, upućuje da se mi krećemo u tom smjeru. Niko ne zna u kojem trenutku će međunarodna tržišta jednostavno ocijeniti da jednostavno za Hrvatsku više nema otvorenih vrata, da tako kažem. Ali ako gledate to kao mogućnost nekakve predostrožnosti Hrvatske, da Hrvatska kao predostrožnost može zatražiti pomoć od Međunarodnog monetarnog fonda, da tako kažem, u financijskom smislu, ali i u intelektualnom smislu dizajniranja programa prilagodbe, Hrvatska to može napraviti. Ali isto takvu jednu prilagodbu, da tako kažem, možemo vidjeti kroz ovaj mehanizam EDP-a i ukoliko ne budemo sami u mogućnosti tako nešto napraviti, onda ćemo bili prije ili kasnije biti primorani to napraviti na način preko MMF-a. Ali nije li zapravo istina to što se zna reći često da je u biti preporuke ili nekakvi modeli su slični, samo je u EDP-u nema jeftinog kapitala. Ako... ...ispravne i da vode prema određenoj konsolidaciji, odnosno stabilizaciji gospodarstva. I ovaj treći aranžman koji su relativno nedavno isto tako potpisali, je isto tako aranžman u kojem oni ne koriste pomoć, već samo koriste to kao jedan demonstracijski, na neki način, mehanizam gdje uvjeravaju tržišta da su oni zapravo zemlja koja provodi razborite ekonomske politike. To sa privatnog kapitala na zdravim osnovama, dakle sa interesom investiranja u Hrvatsku samo od prodaje državne imovine, jednostavno neće biti prihvatljiva i kao politička opcija se neće dati jednostavno živjeti uz taj ritam, što je razumljivo, jer su ljudi osjetljivi jednim dijelom, to je njihova privatna imovina. Hrvatska ima strašan animozitet prema privatizaciji. Taj animozitet jednostavno treba ukloniti. On treba dakle nastaviti se dalje s tim procesom. Ali ćemo doći u situaciju, to nije privatizacija normalnih sustava koje pripadaju tržištu. Ne znam, dijelova Podravke, dijelova onoga, dijelova INE na koncu konca i ostalo, nego ćemo doći do privatizacije pojedinih dijelova koji zaista jesu strateški po svom karakteru. Jer milijardu eura nije lako nabaviti. Druga opcija o kojoj ministar bio govorio dugo vremena je zapravo bilo posegnuti djelomice u privatni sektor i pokušati ondje izvući jedan dio dakle toga novca od fonda imovine koji postoji u privatnom sektoru. Kroz dakle poreze različitog oblika, odnosno poreze na imovinu ili tome slično. Tu naravno postoje druga vrsta ograničenja. Ali i jedno i drugo, dakle izvlači tekući dohodak ponovo iz privatnog dakle sektora, prebacuje ga za potrebe javnoga, da bi u javnome zadržalo manje više status quo ili politiku malih koraka. I jasno je svima da to zapravo možete živjeti neko vrijeme, Hrvatska ima kolaterala. Hrvatska nije siromašna zemlja u tom smislu. Ali onda te kolaterale u uvjetima mora davati po vrlo nepovoljnim dakle, cijenama. Drugim rječima, što se Hrvatskoj dogodilo 1.7. prošle godine, vrlo jednostavno. U EU su ušli hrvatski resursi.
ne i hrvatski proizvođači i hrvatski građani, nažalost. Hrvatske resurse su dakle ušli u Europsku uniju i oni će biti integrirani. Nikad se u povijesti nije dogodilo da neka zemlja ostala nerazvijena, dakle da je propala, a da je 150 km daleko od tehnoloških izvora najjačih koji postoje. Dakle, mi smo daleko od Milana, ako hoćete od Beča, od Bavarske, ništa. Dakle, ne može se dogoditi, by definition, to ne može se dogoditi, da hrvatske resurse ostane neiskorištene, da Hrvatska ostane nerazvijena zemlja. Jedino što se može dogoditi, da tim resursima zapravo više ne raspolažu hrvatski građani, beneficije od tih resursa zapravo ne ubiru oni. A da će biti integrirani resursi, bit će 100%. To se u povijesti nije dogodilo da mi neće dogoditi ovaj put sa Hrvatskom. Jedino je dakle pitanje a ko ima koristi od te integracije. Zato 1.7. ja čestitam hrvatskim resursima na ulasku u Europsku uniju. Hrvatski građani, se Martuš Mostar. Hvala vam lijepo. Gospodine Lalovac, čuli smo jedno izlaganje gospodina Lovrinčevića. Milijardu eura, je li to stvarno milijardu eura? Ma gledajte, kad smo ovdje govorili, ja se slažem jednim dijelom sa gospodinom Lovrinčevićem kada govori da imamo fobiju od privatizacije. Vi ste vidjeli pokušaje, bar u onog dijela gdje smo mi Ministarstvo financija i pokušali ovaj jedan dio kompanija i privatizirati, vidjeli ste šta se, kakva se sve stvarala halabuka oko privatizacije Poštanske banke, Croatia osiguranja. Znate da određene kompanije se i također pokušavaju privatizirati, od Croatia Airlinesa, HŽ Cargo, ako ne uspije, vjerojatno ide u stečaj. Znate i brojne druge kompanije koje idu sada, vidite Petrokemiju, od 2009. godine do 2012. godine nije bila ni jedna kompanija koja je privatizirana. Znači, mi smo u vrlo kratkom roku uspjeli taj dio privatizirati, ali onda vam se, evo, ja se slažem sa gospodinom Lovrinčevićem, onda vam se jave njegove kolege koji kaže da nije dobro privatizirati, da su to naša blaga, da su to sve gluposti o privatizacijama, znači o znanosti. Znači, ja, drago mi je čut mišljenje, ali ne dijeli, nažalost, kolega Lovrinčević mišlja svojim kolegama, gdje su strašni napadi o znanosti, da se ne smije privatizirati te kompanije, da zapravo trebamo i dalje nastaviti zaduživati, uzeti na njihovu imovini kolaterale itd. Tako da vidite ove sve pokušaje oko privatizacije gdje smo rekli da nije primarni cilj i bila je privatizacije i HPB-a i Croatia osiguranje, punjenje proračuna, nego da kompanije dalje rastu i razvijaju se, da idu na tržište, da osvajaju regiju, da se Poštanska banka proba zapravo konsolidirati sa cjelokupnim tim sustavom sutra šta će trebati oko tog novog kapitala. Vidjeli ste koliko otpora je bilo. Vidjeli ste koliko otpora je bilo i da su to sve naša srebra, ali nažalost ovo što je rekao gospodin Lovrinčević, sva ta naša srebra su sad u javnom dugu. Sva ta srebra su ovo što ste dobro primijetili, koji su bili raspršeni, znači ti dugovi koji su postoje već i 2007., 2008., 2009., 2010., znači sve ti dugovi koji su do sad bili, neću reći van bilančno, koji smo i sad odjednom prikazali, su zapravo ona igra gdje vidite koliki su sada deficiti, jer su svi pali na proračun i sve su to srebra koja su sa svojim određenim interesnim skupinama unutra pokušavali zadržavati ovaj dio statusa quo. Da li mi idemo dovoljno brzo u ovome dijelu, uvijek se o tome govori. Ja vam samo sam napravio 5-6 kompanija što smo dali, što smo uspjeli. Vidjeli ste koji su i poruke javnosti, poruke i medija i poruke zapravo i znanstvene zajednice da to nisu ispravni putevi oko privatizacije. Nažalost, u tom dijelu smo bili usamljeni, a sad ćemo vidjeti kako će, kada se otvori još ovo daljnje pitanje bolje korištenja državne imovine, vidjet ćemo u ovom dijelu registra, potencijali svakako postoje, nego ono što je ključno, znači mi se stalno reflektiramo na stanje javnih financija. Stanje javnih financija, stanje gospodarstva je ono što odražava stanje javnih financija. I nažalost u tom dijelu je istina da je jako, jako loše stanje realnog sektora, prerađivačke industrije, jer je zapravo cjelokupna ta politika što cijelo vrijeme govorimo bila je na rentijerskoj ekonomiji, gdje smo dugo vremena gradili nekretninske biznise i rentijerska ekonomija nije bila izvozna ekonomija. I to je ono što sada, nažalost, od te rentijerske ekonomije sada pada i na proračun, jer morate otpisivati jedan dio da bi uopće nešto živjeli, morate otpisivati, morate i konsolidirati, ali nažalost malo, ja ne znam koji je proizvod, koji je, malo imate danas netko koji je propao od privrednog sektora, koji je propao zbog proizvodnje. Uglavnom su svi propali zbog rentijerskog nekretninskog biznisa. Ja vam mogu direktno, znači sve podatke koje dobivamo iz FINA-e, odakle se stvaraju blokade, ja se nadam da će se i u tom dijelu i otvoriti ovaj sustav blokada, da se javno vidi koji su to nekretninski biznisi,
koji su to nekretninski biznisi, da vidite gdje se zapravo je financirana je bankarski sektor od 2006-2007. godine, gdje je financirao taj dio novaca i gdje su poduzetnici ulagali. Imate imena i prezimena i kompanije, a nekretnine zapravo vidite i svugdje oko nas. Kažete, problem je u gospodarstvu, problem je u realnom sektoru. U prethodnom panelu čuli smo zapravo o golemim mogućnostima koje se Hrvatskoj otvaraju kroz predpristupne fondove i tih 8 milijardi eura koji zapravo stoje na raspolaganju od 2020. godine. To je nekakva tu, ajmo reći, zanimljivo poklapanje sa ovom računicom da nam nedostaje milijardu eura godišnje. Kako ćete se postaviti, kakva je politika fiskalna vizavi toga? Evidentno da ćete biti izloženi potrebama smanjivanja potrošnje. S druge strane, iskorištenje tog novca će zahtijevati znatna ulaganja i sa državne pozicije u te projekte. Evo, kada smo i došli u Ministarstvo financija 2012. godine, kada smo gledali i sve aranžmane što imamo, cijela uprava, što ima se Svjetskom bankom, EBRD-om, EIB-om, što imamo, znači, brojne aranžmane koje imamo, nažalost, cijelo vrijeme je bila, govorimo o infrastrukturi, mi smo završili ceste, da vam pokažem ugovore sa svjetskim institucijama, Luka Ploče, Luka Split, Luka Rijeka, Luka Šibenik, Luka Zadar. Znači, pet luka, investicije, veliki teret na proračun. To je ono što smo mi sad, što smo, kažemo šta ćemo sad, hoćemo prekidati te procese ili nećemo. Znači, velike još dio novaca, govorimo u tim dijelom infrastrukturu. Da li će ta infrastruktura poticati da će omogućiti našim privrednicima da stvore ekonomiju na tom dijelu, da stvore zapravo trgovinu, da se otvore u tom dijelu? To su isto pitanje. Znači, država jako puno ulaže i ovaj dio fondova koji ćemo koristiti, koristit će se i za infrastrukturu. Ali vidjeli smo i u ovome prošlosti da imamo dobru infrastrukturu i kroz ovaj dio cestovne infrastrukture, željeznica treba u tom dijelu. Ali pitanje što cijelo vrijeme, ogromna su ulaganja u infrastrukturu, ali u core biznis, u proizvodni biznis, onaj koji donosi izvoz, koji donosi dodane vrijednosti u Hrvatskoj, je malo. I sada je pitanje ponovo dalje investicije, ovaj dio što će se akumulira gospodarskog rasta i ulaganje u tom dijelu infrastrukture. Sad je pitanje prometne infrastrukture i ove energetske infrastrukture. Ali ponovo nama nedostaje, to je veliki problem, nažalost, slabljenje prerađivačke industrije i to je ono što treba generirati, što će sigurno u budućnosti generirati gospodarski rast. Znate zašto smo imali gospodarski, nismo imali toliko gospodarskog pada 2009. i 2010. godine? Zato što smo ulagali u sportske dvorane koje danas ne možemo otplaćivati. Zato što su te sportske dvorane danas su na teret proračuna. Doti jedna sportska dvorana, hoćete Zadar, hoćete Zagreb, sve su prestečene nagodbe. Nijedna se ne može otplaćivati. Hoćemo krenuti o lukama koje smo investirali, koje smo gradili lučke uprave, sve su na teret proračuna. Ali sve su na teret proračuna. Sva infrastruktura, jel to donijelo novog posla Hrvatskoj? Jel to donijelo nekom izvozu Hrvatskoj? Sve su to dugovi i deficiti koji smo jednostavno sada, hoćemo da izlistit ćemo iz proračuna koliko imamo, hoćemo krenuti i u daljnju infrastrukturu. Znači, mi imamo jako puno novaca koji ulažemo i u sveučilišnu infrastrukturu i u sve, znači, ali s druge strane nemamo onaj dio izvoznih koji daju te dodane vrijednosti, koji pokriju trošak te infrastrukture. Jesu ceste same sebe sa troškom pokrile? Nisu. I to ono cijelo vrijeme država je jako puno generirala, ne samo u ovoj godini, u prošlim godinama, u zadnjih 10 godina je jako puno generirala gospodarski rast, odakle nam je dolazio. I ulaganje u infrastrukturu i ništa više. I mi se sad, nakon 10-11 godina, budimo, mi hvala na gospodarskog rasta. 10 godina je infrastrukture i 10 godina nekretninskog biznisa. Jer smo mislili da ćemo dobro prodati nekretnine strancima. I sad odjednom više nema tih stranaca i odjednom sad plaćemo. Hoće nam otpisivati banka, hoće otpisivati država, plaćamo, pomozite nam. Razumijete? I onda, onda pokušavamo konsolidirati kroz predstečajne nagodbe i onda su svi protiv. A, znači, vi van suda da pokušavamo te firme vratiti na brzinu. Hoćete sve građevinske firme koje nijedan ne mogu raditi posao jer nisu imali za benzin. Mi smo morali davati 10%, smo im morali davati avansa i platiti da bi oni tamo upali da bi mogao doti jedna građevinska kompanija. Ok, pola ih je u DORH-u, pola ih je nažalost po bolnicama. Ali nisu za benzin imali. Onda mi govorimo, a šta se radilo? Radili su infrastrukturu koja nema gospodarskog rasta. Znači, to su ključni problemi javnih financija. Problemi ključni, ovo što je gospodin, sve se u konačnici reflektira i sada je to točka u kojoj je to došlo. Sad ste zašli zapravo temu, ajmo reći, strukture hrvatskog gospodarstva i ekonomije, pa to je nešto što pretpostavljam će se i duže mijenjati od, nadajmo se, trajanja ove procedure prekomjernog deficita. Gospodine Falan, šta ako ne ispunimo kriterije?
vjerujem teško, ali kroz neko vrijeme ukoliko Hrvatska zaista se bude svjesno oglušivala provoditi mjere u smjeru fiskalne konsolidacije, svakako će Europska unija iznaći mehanizme putem korištenja, slabije korištenja strukturnih fondova ili slično, da na neki način privodi Hrvatsku da se vrati na tu putanju konsolidacije, odnosno da se vrati na putanju poduzimanja mjera. Evo. Ali sad, da bi to trebalo očekivati u idućoj godini, osobno ne vjerujem. Makar to naravno nikako nije razlog da bi se trebalo, naravno, da tako kažem, oglušivati mjerama, jer ovo što je kolega Lovrinčević rekao, mislim, trenutak je zaista ozbiljan, ali trenutak nije ozbiljan sad. Trenutak je bio ozbiljan 2008. godine. I ono što se pokušavalo raditi politikom malih koraka od 2008. godine do danas, to je zapravo bila jedna svojevrsna politika nečinjenja. I uslijed takve jedne politike smo sad, nalazimo se sve više i više u situaciji da više moramo djelovati sa većim koracima nego što bismo to inače trebali. Gospodin Lovrinčević, čuli smo da je već cijeli niz europskih država ušao pa izašao iz ove procedure u kojoj ćemo mi za 4 dana se naći. Postoje li među njima nekakvi čije se stanje javnih financija, općenito ekonomske strukture može usporediti sa našim? Postoje li neko na čijim bi primjerima možda mogli učiti ili čiji bi model ili neke mjere mogli preslikati? Pa dobro, mislim, zemlje ulaze i izlaze, zemlje normalne proborave neko vrijeme u tom mehanizmu, pa onda nešto naprave prilagodbe, ali te su zemlje koje su izlazile relativno u nekim okolnostima gdje imate neko, dakle, društveno suglasje, imate zdravo društvo, imate funkcionirajući ambijent, pravosuđe, imate civilno društvo koje funkcionira, pa ljudi dođu, političari to iskomuniciraju sa biračkim tijelom i kažu, ok, imamo opciju A, opciju B, godinu, dvije, tri moramo raditi neke stvari koje su malo više ili manje zahtjevne, ali to je dakle neka politika u normalnim, recimo, prošlim zemljama koje su sređene. Onda imate ovu skupinu zemalja koje su zapravo otišli u potpunosti, dakle, daleko, bilo u razinama javnog duga ili tome slično, tipa, ne znam, Italije ili slično, ili danas ovaj problematični piks zemalja gdje je ostalo Portugala, Španjolska i tako, oni su zapravo u nekoj permanentnoj krizi, kako god se trudili europski političari prikazati se nešto bitno događa u tim zemljama, oni su na razinama duga, gdje je zapravo samo servisiranje tog duga, odnosno očekivan dizanje kamatne stope u drugom dijelu 2014. opet ih gura u nemogućnost da budu bez neke vrste potpore, suporta, barem verbalnog, dakle, evropskih institucija prisutne na tržištima kapitala. Nije bilo, dakle, ovo je prvi put da zemlja ovako ulazi u ovoj situaciji koja ima specifične, dakle, probleme. To je nova zemlja članica. To je zemlja članica koja ima visoku razinu inozemnog duga. To je zemlja članica koja ne može još 15 godina, dakle, vjerojatno do eura, ako se ne promijeni nešto u mehanizmu, dakle, uvođenja eura manje više očekivano, jel? Da bi se moglo nešto na tome raditi, jer su se svi elementi Maastrichta radikalno podigli. Danas je razina javnog duga eurozone negdje, dakle, odnosno preko 90 i, ne znam, 2-3 Europske unije na 87. Dakle, svi oni parametri o kojima smo govorili prije kad se euro uvodio, na koncu konca danas to više ne zadovoljava ove zemlje koje su ostale, dakle, možemo razgovarati još daleko je, dakle, Mađarska, daleko je Hrvatska, daleko su neke druge, daleko je Srbija, može eventualno razgovarati danas sutra o tome, naravno, još Bugarska, djelomično možda Rumunjska, ali neko drugi. Dakle, ako ne dođe tih parametara radikalnog pomjeranja u tom sustavu, mi smo zaista u jednoj specifičnoj, dakle, situaciji. Naša situacija je zapravo, kao cijele tranzicije, mi smo ljudi zapeli u promjeni svjetonazora. To je sve zapravo cijeli naš problem. Mi smo zapeli negdje tamo, cijela tranzicija ništa drugo nego promjena svjetonazora. Prihvaćanje osobne odgovornosti, prihvaćanje pravila igre, pravila uljudbe i rađenja manje više onoga što je common sense. Mi smo jedno vrijeme dobrim dijelom izgrađivali taj sustav tijekom, dakle, tamo od početka 90-ih pa na ovamo, upravo jednoj vrsti relacije odnosa države kao naručitelja, poslodavaca kao isporučitelja usluga u ambijentu gdje je obilje kapitala bilo veliko, gdje se zapravo manje više poduzetništvo svelo na funkcioniranje u odnosu na državu, odnosno ugovaranje poslova manje više. I sustav je država dosta dobro zato što su bile niske razine inozemnog duga i javnog duga, pa kapitala je bilo obilje. I sad na koncu nismo razvili te osnovne postulate, zdravo poduzetništvo, nemamo strateških partnera u odnosu na inozemstvo, normalno da nema dovoljno izvoza. Danas je sklonost poduzetništva u hrvatskom društvu niža nego što je, recimo, na primjer, ajmo reći neku zemlju pa tipa Češke, Slovačke, gotovo Rumunjske i Bugarske. Pazite, sklonost poduzetništva u Hrvatskoj je pala ispod razina zemalja za koje je vrijedio vidjeti šta radi populacija, kaže, ravno s državu koja je korektivni mehanizam,
mi se moramo vratiti, mi svi skupa idemo, dakle mi smo 10 godina izgrađivali onih posljednjih jednu vrstu državnog kapitalizma gdje je zapravo bila glavna relacija ili umreženost ili na neki način država kao naručitelj gdje je bilo prostora. I zadnje 2-3 godine, umjesto da iskoračimo naprijed u smislu privatnog, dakle preuzimanja rizika, poduzetništva, inicijative, mi iskoračimo natrag. Još iz onog sustava koji nije nadležno za to, odnosno možda za nekakav, ajmo reći, zaključnu ocjenu da najavite za 4 dana ulazimo u proceduru, što će ministarstvo raditi, postoje li već nekakvi konkretni planovi, svakakvih ima u medijima spekulacija, u kakve ćemo prilagodbe ići? Neminovno je, znači, što se tiče rashodovne strane, da će se, da će se na rashodovnoj strani, da ne kažem, češljati svaka stavka. Rekao sam vam da su u ove 2 godine preko 3 milijarde kuna smanjene od plaća, subvencija, materijalnih rashoda. Je li to malo ili puno, uvijek se tako može govoriti, jer uvijek nekako kad je izvan sustava, kad se ne tiče vas, onda je to malo. Razumijete, kad se tiče vas, bez obzira u kojem nekakvom dijelu, ili direktno ili indirektno kroz druge strane, onda je to puno. I onda se uvijek javljaju, onda da ne kažem, sve reforme koje se provode, nažalost rekao sam za reformu sustava plaća, se jednostavno pod prijetnjom da neće dobiti sljedeći mjesec plaću, pa onda malo i kasnije plaće, jel tako, vidjeli ste ovih dana, pa se onda prozivaju da je to kolaps državnih financija i tako dalje. A jednostavno se slabo podaci cirkuliraju. Jučer me zovu, pa evo ubacili su neka zdravstvena ustanova i plaće. Da, ali šta je problem? A problem je što je softver limitiran na nekakav zakonski maksimalni koliko možete imati preko vremeni. Znate? I onda kažemo, trebali bi malo otkopčati ovaj dio, samo da mi prođe ova plaća. Znate? Samo da prođe ova plaća, maknite taj limit, taj ograničavajući mehanizam, pa nek prođe ovaj mjesec, pa ćemo mi sljedeći mjesec ponovo kad budemo unosili, ćemo se probati doći do unutar tog limita. Znači, to vam je kontinuirana borba, nažalost, unutar sustava, i što je razumljivo. Razumijete? Znači, uvijek imate taj dio. Meni je žao samo što ovaj dio poticaja koji je Vlada dala izgleda da nije bio, što su značajni poticaji, ne samo ovaj dio reinvestirane dobiti gdje je ostavljeno u privredi 1,5 milijardu kuna, i ovog dijela manjeg PDV-a na ugostiteljstvo, 2 milijarde i 2 milijarde na doprinosima, nažalost efekti se ne vide. I to ono što nas kritiziraju dosta, da taj dio smanjivanje u konačnici i prihodovne strane, ovdje je bilo govoreno o parafiskalnim nametima, smanjeni su preko 600 milijuna kuna, nažalost puni efekat još u privredi se ne vidi, i to je ono što i mene osobno zabrinjava, jer smo na vrlo niskoj razini kapitaliziranosti poduzeća, i sad je pitanje da li sa tako niskoj kapitaliziranosti možemo i pristupiti fondovima, možemo pristupiti raznim izvorima financiranja. Jedan od izvora financiranja su i fondovi, znači tu nije bitna toliko kapitaliziranost koliko spremnost na projekte, s druge strane teška pristupnost, znači bankarskom sektoru, gdje vidite koliko su NPL-ovi što se tiče bankarskog sektora, nažalost rastu, i onda jedino ostala ova mogućnost financiranja kroz EU fondove, i to je ono što se sada sigurno će se trebati pokazati, gdje će svaka vlast trebati pokazati koliko je efikasna ili nije, koliko će javna uprava biti efikasna i brza, da zapravo, i tu će samo reći, tu su nekakvi ključni, cijelo ja vrijeme govorim kolegama u Ministarstvu regionalnog, da su oni sada ključni u narednim periodima, da taj novac koji je tamo, koji ga i mi uplaćujemo, koliko je administracija sposobna, brza i efikasna, mislim da su to sad ključni momenti u narednim periodima, a ne u ovome dijelu koliko ok, bit će tom dijelu rezanja, ali su mehanizmi privlačenja sredstava jako bitni. Sasvim konkretno za kraj, intervencija u drugi mirovinski stup. Ovako, koja je bila intencija? Znači, gledajte, drugi mirovinski stup je postavljen tako da je nama samo u dvije godine kad govorimo o znači koji je nama najveći strukturni deficit u proračunu. Mi prikupljamo negdje 19 milijardi kuna od doprinosa za mirovinsko, svake godine 36 milijardi mirovina isplaćujemo. Znači svake godine nama je deficit u proračunu što se tiče mirovina 18, 19, 20 milijardi. Znači to je deficit koji pokrivate odakle? Pokrivate iz PDV-a. Znači to je deficit koji je nama samo u zadnje 2 godine, nam je sa 14 skočio na 17, skoro 3 milijarde nam se produbio deficit u mirovinskom sustavu.
Šta je intencija bila drugog stupa? Da oni koji imaju tamo tih 57-58 milijardi kuna u drugome stupu, koji su konačnici financiraju obveznice, da u tom dijelu nađemo konsenzus, znači kapitala postoji, da ulažu u važne infrastrukturne energetske projekte, da Hrvatska u tom dijelu postoji energetski, ajde kažem, neovisna, da su kada gledamo u tim nekim, kada govorimo i gdje su određeni, znači infrastrukturnim važnim projektima, za nacionalnim projektima, gdje treba nacionalno, od energetskih do ovih dijela infrastrukturnih, da oni u tom dijelu budu taj dio kapitala koji će dizati ekonomiju i na taj način će se probati smanjiti deficit u mirovinskom. Znači dva najveća deficita. Mirovinski sustav je 18-19 milijardi svake godine, znači svake godine da se probudite. I ono što nažalost, ovdje smo rekli da smo riješili zdravstvo, nismo riješili zdravstvo. Mi smo prošle godine platili 3,3 milijarde za zdravstvo, ove godine su nam rekli da je još što trebamo platiti, što je dospjelo oko 3,4 milijarde. Znači govorimo o zdravstvu koji u dvije godine ćemo morati, znači prošlu godinu i ovu godinu, iskeširati 7 milijardi kuna. Sad mi recite koja to je dio ekonomije će moći prikupiti iz raznih izvora, gdje ćete moći taj dio, a oni su i prošle godine stvorili minus. Oni su i prošle godine stvorili minuse preko milijarde kuna. Znači kada imate taj dio deficita u mirovinskom sustavu i kada imate deficita u zdravstvenom sustavu, i zato sam cijelo vrijeme govorio da teško je, da ne bi neko shvatio da nekakav velike koalicije, ali strukturni problem zdravstva i mirovinskog sustava se jedino može riješiti nacionalnim konsenzusom. Ja vam garantiram da i u velikim ekonomijama ta dva sustava, nijedna vlast nema dovoljno, da neću reći hrabrosti, nego ipak za provođenje, a to su teške, to su onda teški. Jer u zdravstvu ako vam se stvori 7 milijardi i onda govorimo o plaćama. Ja sam rekao, mi smo u plaćama skinili milijardu, dvije, tri. Je li to dovoljno ako zdravstvo godišnje stvara milijardu i dvije? Je li to dovoljno? Onda je on rekao, rekli su da treba poreza sve što treba, hoćemo ukinuti sve subvencije. Pa ništa, subvencije su vam godišnje 5 milijardi kuna, a zdravstvo vam samo ove dvije godine ćemo stvoriti 7. Znači cijelo vrijeme pitanje do kojih tih razina kada govorimo o tim restriktivnim mjerama da ne urušite cjelokupni sustav. Fokusirajmo se na zdravstvo i probajmo ga jednom dijelu dati, vidite gdje može privatni sektor tu funkcionirati, jer mislimo da u tom dijelu ima prostora. I ajmo riješiti, vidjeti, znači ne krpanjem, ne u tom dijela da ćete vi zatvoriti ovu rupu iz drugog stupa, nego da drugi stup bude više u funkciji financiranja rasta i razvoja, da ćete gospodarskim rastom probati, ajmo reći, ne da ćete smanjiti tu rupu, nego da je bar probate držati, da ne morate raditi neki... Da se konačno krene na tu putanju koja će u nekom roku, bilo da se radi o 2-3 godine ili možda i više, to ne možemo u ovom trenutku znati, ne samo stabilizirati putanju kretanja javnog duga, nego je početi lagano spuštati, odnosno svest je na ono što se u ekonomiji zove održivost javnih financija. Znači to je ono što je kritično da bi se percepcija rizičnosti hrvatskog gospodarstva počela mijenjati u pozitivnom smislu i što bi onda isto tako trebalo sve više doprinositi i privatnim direktnim investicijama, jer po mom mišljenju, gledajući budućnost Hrvatske, to su upravo privatne investicije iz kojih treba očekivati budući rast. Ovo je sve, da tako kažem, državne intervencije, nazovimo ih tako, ne mogu u kritičnom smislu djelovati na oporavak hrvatskog gospodarstva. I ja vjerujem da će u tom kontekstu i naša integracija u samu Europsku uniju taj proces tokova kapitala u smislu dolaska i tih stranih investicija u realne aktivnosti zapravo pogodovati promjeni našeg modela rasta koji je nužan i na taj način omogućiti našu konvergenciju prema, u ekonomskom smislu konvergenciju prema Europskoj uniji. U redu, zahvaljujem vam i evo otvaram mogućnost za postavljanje pitanja. Molim vas. Evo, gospodin Javran. Juran Javran, Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta. Pa, moram priznati, ja nisam toliko pesimista za Hrvatsku. Znači, ja bih pošao od toga da smo ipak mi zemlja koja od 2008. do danas je upravljala sama sobom. Moglo je možda, sigurno je moglo bolje, ali ipak sama sobom. I nismo koristili MMF-ovu pomoć.
skoro trećina članica Europske unije je u tom razdoblju predala se i koristila pomoć sa strane. Ja bih to uzeo kao polazište za prema naprijed, a sad slažem se da problema ima. Imat ćemo se čime baviti u idućim desetljećima. Ali za razumjeti ovako gdje smo mi, podsjetio bih. Mi smo prva zemlja koja je dobila sporazum sa Europskom unijom, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Zemlje Srednje Europe su imale samo sporazum o pridruživanju. Znači, naš put u Europu je trajao do prije pola godine. Koji bi to ozbiljan investitor uložio ono greenfield investiciju, industrijsku, u zemlju koja je u nedefiniranom statusu? Može ući u Europu, može ne ući, može ući prije, može ući kasnije. To je jedna velika kocka. I realno, hrvatski ekonomski rast do ulaska u Europsku uniju održavao je se kroz državno zaduživanje. 2800 stranih studenata, u Sloveniji 1700 stranih studenata, u Hrvatskoj 500. Na cijelom sveučilištu, osim jednog malog studija na engleskom na medicini i jednako malog studija na engleskom na ekonomskom fakultetu, nemate uopće studij na engleskom u cijeloj Hrvatskoj. Kako ćemo mi ući u Europu? To je sličica, a tu sličicu onda možemo raširiti po cijeloj Hrvatskoj na sve druge segmente. Prema tome, javni dug je samo izraz i ja čak nisam pesimista za taj javni dug, neću sad ovdje otkrivat sve recepte, ali slažem se da nam treba bolji menadžment javnog duga. Evo, ja sam osobno čak 1995. u poslanicu predsjednika tada stavio da Hrvatska treba menadžment javnog duga. I to je predsjednik tad pročitao. I danas je ostalo aktualno. Znači, ali s druge strane, mislim da nemamo, ja ne bih bio pesimista, mislim da možemo mi sami odraditi taj posao, ali sama politika štednje, po mojom mišljenju, isto iscrpljena i ne vodi nigdje. Ono što nama, opet mislim, treba nam jedno 30% zdravstva koje će biti privatno. A danas ga nema, danas je ono na margini. Mi smo rijetka postkomunistička zemlja koja nema ni jedno privatno sveučilište. U Hrvatskoj je skoro pa teoretski nemoguće osnovati privatno sveučilište. Toliko je 90. znači pretvorba u smislu, ako imamo bolnicu, neke liječnici preuzmu, evo, i imamo privatno osiguranje, pa nek se povezuju. Sama štednja, pa čak i da idemo na 10% smanjenje plaća i više, to će nam, prvo, to u konačnici ništa ne rješava, drugo, to će i ovako niske dohotke demotivirati, treće, to je jedno priznanje da nismo u stanju razlučiti vrijedno od manje vrijednoga, radnike od nerada i sl. Dakle, jednostavno ti procesi će se u Hrvatskoj morati otvoriti. Otvorit će se uz naše vođenje ili će nas zateći. A to je ovo što je kolega Lovrinčević rekao. Mi smo lijep dio Europe, sad smo potpuno u Europi i Hrvatska će ići naprijed s nama ili bez nas. I sad je samo ovo, radi se o tome da mi razumijemo što se mora dogoditi i da na neki način vodimo te procese da bi ostali svoji na svome. A sad, za mene je pitanje javnog duga, naravno, jako važno, ali to je jedan kraći horizont. I ima tu rješenja. Možda možete konsenzus neki postići. Evo, No. Znači, u jednome bi Hrvatskoj trebao konsenzus, a to je da svaka nova politička većina ne misli da je sve počelo s njom. Znači, prirodno je da se mijenjaju zastupnici u zastupničkim tijelima, da se mijenjaju ministri, možda čak i do pomoćnika ministra. Ispod toga sve bi trebalo biti čista profesija. Možda čak kao u vojsci zabranjeno da djeluju politički. Nama treba kontinuitet u državi.
jer u prvom dijelu rasprave smo vidjeli puno toga što je ranije bilo pripremljeno, smo možda u ovih godinu dvije pogubili ili sad puno vremena će treba da se opet i konci pohvataju. Na kraju krajeva, najveća vrijednost koju organizacije imaju je u glavama i iskustvu njihovih ljudi. I ako se to zanemari, onda uvijek iznova smo na početku. Zahvaljujem. Možda neko ima komentar na riječi gospodina Njavre. Pa nema, da ne bi neko rekao da, ovo što smo rekli o konsenzusu. Zato kažem, slažem se kad, gledajte, makroekonomisti uvijek gledaju i generalno gledaju veliku sliku i kažete da treba reza 2, 3%, 5% ovom. Kad se spustite u operativu, ja sam sada rekao nekoliko problema uvođenja plaća, uvođenje nekakvog reda, uvođenje ovog dijela na operativnoj razini, onda linije već sve počinju pucati. I to je onaj dio gdje i kada i cijelo vrijeme se svi govore o efikasnijoj javnoj upravi i kvalitetnijoj, tu su jednostavno procesi koji će, ono što sam rekao, dubinska reforma, a šta znači? Bolja usluga, brža dozvola, brže odgovaranje kad neko postavi nekakvo pitanje i korištenje tih tehnologija. Ali sad kažem ponovno, to će biti, to će se riješiti kroz ovako ili onako u tom dijelu. Međutim, cijelo vrijeme, ovo što je gospodin Javor rekao, pitanje zdravstva, kako ćemo ga riješiti, da li ćemo jedan dio ići u privatizaciju, koliko će to koštati građane. I drugi dio, ovo isto se slaže što se tiče školstva, također 11 milijardi je na proračunu školstva, 22-23 milijarde zdravstva. Znači, kad uzmete školstvo i zdravstvo, to vam je 33 milijarde, to vam je razina mirovina. Znači, ta tri velika kao za nekakav standard, nekakav život vrijedna. Tako da, svakako na područjima školstva i zdravstva su u narednom periodu koja god bila vlada i kako god i budu reći, to će biti dva ključna problema. Koliko će se odlučiti, da li će krenuti u taj dio privatnog dijela i ponuditi, i ovo što govorimo je o outsourcingu jednog dijela. Nudimo da se na tržištu formiraju kompanije koje će možda i polagano prelaziti iz javnog sektora u privatni i zarađivati u tom dijelu na tržištu novca, ali koja god se promjena dogodi, strašne su, kažem, problemi. Mi smo u to krenuli, bez obzira na te probleme. Ja se nadam, ko god dođe, da će ih samo i nastaviti. Redu, imamo li možda još koje pitanje? Evo, gospodin, tamo iza. Marko Sučić, privatni sektor. Taj famozni privatni sektor o kojem povremeno slušamo. Evo jedno pitanje. Znači, smanjili ste stopu obveznog izdavanja za zdravstvo sa proklamiranim ciljem da se pojeftini uvjeti poslovanja poduzetnika. Realno, s time niste zaista učinili nešto što većina poduzetnika, osim u nekim baš izrazito radno intenzivnim industrijama, nešto osjećaju, a stvorili ste jednu rupu u proračunu koju ste onda morali pokrivati kao s druge strane, koju onda na kraju poduzetnici ipak i jesu osjetili. I mogli ste puno više možda sa nekim puno jednostavnim stvarima koje se uopće ne tiču promjene samih stopa, nego više možda izmjene samih načina izračuna stopa i šta ulazi u pojedinu osnovicu. Recimo, nama bi puno više svima pomoglo da možemo možda plaćati PDV na plaćenu, a ne na izdanu fakturu. Možda bi nam isto svima puno pomoglo da možemo u roku od mjesec dana ili nekom razumnom roku ostvariti neku zaštitu nekog našeg imovinskog prava kroz nekakav ovršni postupak. Možda kroz nekakvu reformu pravosuđa, znate, neke strukture reforme koje bi nas svima puno više pomogle nego neko rasterećivanje. Ovim ste možda samo sebi zabili jedan gol i napravili se još jednu veću rupu, a stvarno nama, evo, većini i mojim kolegama, nažalost, nije puno nešto osjetilo. Zahvaljujem na pitanju. Znači, vezano za ovaj dio što smo smanjili doprinosa, nije utjecalo na smanjenje zdravstvenog, tako da se tu u zdravstvu rupa nije stvorila od tog dijela. Zato što smo mi smanjili, znači zdravstvo se financira, dalje smanjivamo doprinos, da kažemo u jednom mandatu taj doprinos za zdravstvo spustimo na 7%, jer smo mislili uvoditi ovaj dio porez na imovinu i nekretnine koji su u neiskorištenom dijelu. Znači, tu smo tražili model financiranja zdravstva ne kroz vas, kroz poduzetnike gdje vam je teret, nego kroz dio imovine. Kroz dio imovine. I tu smo mi tražili korake, znači da se taj dio nastavlja dalje. Tako da, vezano za rokove plaćanja.
Ništa vama ne znači da plaćate PDV kad ne naplatite svoju fakturu i ovako i onako, ako je ne možete naplatiti. To je problem veliki gdje smo pokušali, kroz zakon, ne samo kroz zakon o rokova plaćanja, vidjeli ste koliko smo i bili kontrola i kod trgovačkih lanaca i kod države, gdje smo rekli da se mora uvesti red u rokove plaćanja, ali ništa vam ne znači i ta plaćanje PDV-a po naplaćanju ako ne možete naplatiti svoj dio. Ono što je tu ovaj problem i to je problem u pravu, odnosno u sustavu da vjerovnici nisu zaštićeni i to smo pokušavali i to se zapravo i kroz sustav pravosuđa zaštita vjerovničkih potraživanja, to je ključni problem. Ono što se događa, što smo u građevini, što smo u građevinskom sektoru omogućili ulaskom u Europsku uniju takozvani taj reverse charge, što je mogućnost plaćanja poreza da odmah mali kada radi posao sa velikim i veliki mu zapravo ne plati, da taj dio pred poreza on njegov koristi. Znači to je u sustavu građevine od 30.6. funkcionira, znači mali kooperant ako nije naplatio od velikoga, koji mu zapravo gdje smo uvijek rekli da veliki ti koji generiraju plaćanje, on nije tu bio u obvezi plaćanja PDV-a jer je koristio njegov pretporez i to je sada u građevini i također utjecalo je na likvidnost u proračunu, međutim efekta će biti tek od, nema efekta jer je PDV se u konačnici tek od krajnjih potrošača. Znači što se tiče likvidnosti, što se tiče građevine, uveden je mehanizam tog reverse charge. Ali ovdje, znači za taj dio i PDV-a je, što se tiče plaćanja i uvoznog PDV-a, znate da sada ulaskom u Europsku uniju, što sam rekao da je jednokratni efekt, preko 2 do 3 milijarde kuna je sada ostalo u likvidnosti, u privredi, ali nažalost ponovno kod njih uvoznika, jer oni ne plaćaju PDV, odmah su ga morali plaćati kad su uvezli robu u Hrvatsku, sada ga plaćaju kao obračunska kategorija. I taj dio i što se tiče tog dijela je likvidnosno. Što se tiče carina, znači mi smo, imat ćemo smanjeni prihodi carina, znači 1.300.000 smo imali carina, smo imali godišnje u proračunu, taj dio, znate da je dio sad onaj samo sa vanjskim zemljama, jedan dio ćemo uplaćivati u Europu, znači 1.300.000.000 kuna će manje biti nameta što se tiče carinskoga, poslovno jedinstveno na carinskom postupu za privredu koja uvozi, taj dio znači, neće morati plaćati nego preko trećim zemljama. Znači postoje pozitivni efekti ulaska i što se tiče Europske unije, i što se uvozno PDV-a, što se tiče carina, što se tiče ovoga dijela reverse charge-a. Ostaje problem i ovo ja se slažem, vidjeli ste akcije naše i kod trgovačkih lanaca i kod dijelova gdje smo išli sami, da ne kažem po ministarstvima, da vidimo da li se poštuju ti rokovi plaćanja i na tome inzistiramo. To je ono što je gordijski čvor gdje smo pokušavali i tim predstečajnim nagodbama i raznim otpisima dati njima da vidimo koja je njihova realna osnova da oni mogu početi plaćati. Ali morat će se početi plaćati sve kompanije koje su ušle u predstečajnu nagodbu, koji su završene, ukoliko ne budu plaćale, iće u stečaj. I znači to je sada, ovo je prva faza restrukturiranja i što se tiče rokova plaćanja, znači dali smo sve moguće odgode, ali nažalost još uvijek što se tiče rokova plaćanja, postoji problem, ali to je problem i ovog dijela i pravosuđa i pravno da vi možete zaštititi svoja potraživanja. U redu, hvala. Još neko pitanje možda? Može. Gospođa Maletić. Evo još jednom svima dobar dan. Ja se moram malo uključiti u ovu raspravu jer sam članica Odbora za ekonomsku i monetarnu politiku u Europskom parlamentu pa mi je to jako zanimljivo. Dakle, Republika Hrvatska sad uz proceduru prekomjernog deficita o kojoj ste pričali ulazi i u proceduru makroekonomskih neravnoteža, postupak makroekonomskih neravnoteža zbog kontinuiranog pada investicija, pada izvoza i kontinuiranog rasta nezaposlenosti. Provest će se dubinska analiza. Ono što je važno, svi ti postupci i procedure i nisu tako novi, posebno procedura prekomjernog deficita, još od 92. uvedena za države članice, znači to nije nešto što bi nas trebalo iznenađivati, a ono što mene osobno iznenađuje kad gledam nas u kontekstu tih postupaka i procedura europskog semestra i prekomjernog deficita je da mi u biti čitavo vrijeme nekako s razine vlade i ministarstava slušamo nekakve analize postojećeg stanja koje su i onako rađene i prije i manje više su već svi naučili o tim analizama i utjecajima i stanjima, a nikako da dobijemo u stvari konkretne mjere i rješenja. Čak kad se pogledaju ove mjere fiskalne konsolidacije koje su kao pripremljene, kad uđete malo u detalje i iščitate te mjere fiskalne konsolidacije, vidite da u biti nisu mjere, jer da nema konkretnih ciljeva koji se žele postići, niti postupaka ni načina kako ćemo doći do tih ciljeva, niti indikatora kojima ćemo mjeriti jesmo li ih postigli što Europska unija traži,
nego imamo opet u tim mjerama napisano, e sad će Vlada izanalizirati ima li smisla raditi to i to. Te analize je trebalo raditi u startu, pa čak i prije dolaska na vlast, doći spreman i znati šta treba napraviti za poticanje rasta i razvoja u Republici Hrvatskoj. Tako da, jednostavno mislim da je vrijeme da se zaista primimo posla, da shvatimo šta su naši prioriteti i onda na onim malim primjerima, što sam u prvom dijelu rekla, kad biramo koji su to projekti regionalnog razvoja pa ih želimo pripremati i financirati, da prednost ne dajemo groblju kućnih ljubimaca nad inkubatorom i centru kompetencija, nego da znamo da trebamo razvijati naše srednje i malo poduzetništvo i kroz ulaganja u tu infrastrukturu koja mora potaknuti stvaranje novih ideja i otvaranje radnih mjesta, u biti usmjeriti svoje resurse i svoje snage i na taj način pokrenuti Hrvatsku, a koristeći sve ono što nam je na raspolaganju u Europskoj uniji, između ostalog ono najznačajnije europske fondove. Hvala vam. Zahvaljujem. Pa samo kratko, zahvaljujem na pitanju. Ja mogu samo iz dijela Ministarstva financija, kada smo krenuli u restrukturiranje jednog dijela, znate da smo napravili restrukturiranje carine, sada radimo restrukturiranje porezne uprave, kada je kolegica Maletić govorila u tome dijelu. Sami problemi, evo ono što se i gospodin Lovrinčević, samo nemoj moju lokalnu sredinu spojiti, zašto Sinj, Vrgorac, Panjar, Slovin, nemoj da je trebao si ga sa Metkovićem ili trebao si ga sa Sinjem, mi ćemo izaći blokirati cestu. Onda tako, zašto je Dubrovniku se skida tabla, još poslije, još su mene optužili da sam skinio tablu u Dubrovniku i da su mi stavili njihovu biografiju tamo od osnivanja Dubrovačke republike, zašto tabla, mi ulazimo u Europsku uniju, ma nemoj tablu dirati, ovo nema teorije da se, što se tiče da bilo koju dio restrukturiranja i porezne uprave, gdje smo sada, da ne kažem, preko 100 šefova poreznih uprava na područnim istostava smo, znači, napravili smo puno pliču u organizacijsku strukturu, znači, uvodimo taj dio elektroničkog nadzora, znači da ne mora se više toliko izlaziti na teren, znači obrade podataka za stolom, znači da se više koriste podaci, znači to su sve reforme i unutar porezne i unutar carinske uprave. Ali čim idete, gledajte, kada kažete da će to za poduzetnike biti, da neće morati dolaziti, da će oni odmah kažu, sad više ako nema ispostave tamo, on će mora putovati, pa ljudi moji, danas imate putem novih znači elektroničkog nadzora, ne morate se dignuti iz kompanije, znači možete razmijeniti informacije. Međutim, odmah vam prijete taj dio, blokirat će se ceste, stvorit će se neredi, bilo koja, i onda vam je ovo što su rekli brojni, onda nema veze koja politička stranka, onda trče, nemojte mene pripojiti s ovim, mene rađe pripojite s ovim, ali mi cijelo vrijeme govorimo, nije cilj u tom dijelu regionalizacije, nego da bude efikasnija uprava. Ali čim krenete na terensko pokušavanje racionalizacije uprave, strašni su, kažem, i pritisci, i putem medija, i putem novina, i putem raznih lobiranja, samo nemoj moje mjesto. Moje mjesto će još i to izgubiti, a kako će onda dobiti lokalne izbore? I to je onda, to su krucijalni problemi. Mi u našem dijelu Ministarstva financija smo to proveli, ali to je ono što sad čeka i pravosuđe, to je ono što sad čeka, kad je kolegica govorila o konkretnim, znači kad govorimo o integracijama pratećih službi, znači i u ovom dijelu privatizacije i outsourcinga, to sad čeka sve druge uprave. To će se pokazati i to je ona dubinska, i to će se zapravo pokazati koje pojedine ministarstvo je uspješno ili nije u provođenju takvih mjera. U redu. Imamo li možda još koje pitanje? Evo, ako nemamo, zahvaljujem se svima na dolasku, zahvaljujem se našim panelistima i pozivam vas na jedan domjenak u predprostoru. Hvala.